Dragi slušateljice, dragi slušatelji, dobrodošli u 89. epizodu. Trebala je to biti 88. epizoda, ali smo imali nekakvih technical issues, pa smo prebacili za 89. Ali evo, danas je s nama ponovo Tomislav bišćan koji ima jako dobar rezime u, u kontekstu kineziologije, profesor, trener nekakvih klizača, nešto simte tamte, vlasnik nekog malog džima, simte tamte, ali... Tomislav je danas, sam da provjerim kad je bio zadnji puta s nama, bio je u 17. epizodi. Dakle, bio je jedan od prvih gosti u mom podcastu i bila je pre dobra epizoda, meni i smiješna i zanimljiva i informativna, a ova će, vjerujem, biti urnebesno smiješna. Radi se o 89. epizodi gdje Tomislav dolazi iz uloge novopećenog tiktokera koji pod uh, nadimkom trener priča ili pod kontekstom trener priča razbija nekakve mitove, legende, dogme, zablude, prevare i ne znam kako sve to nazvat u svijetu fitnessa, treninga, skidanja kilograma, dovođenja u kondiciju, zdravog života i tako dalje. Pa Tomislav Bišćanu, dobar ti dan i dobrodošao po treći put, ali drugi put, nada se uspješno. Dobar ti dan, dobar ti dan, još bolje da te našao. Nadam se da ćemo ovaj put uspjeti nešto napraviti. Zadnji put smo snimili nekih sat vremena i na da. kraju nas je internet koštao živaca. Vidio sam da ti ljevo oko trza. Već je vidno. Aha, onda, vidno onda da, dok bio uzrujen. Da, da, ali dobro, da, da, taj dan ovoga, bilo je sve na selu. mislim da je sve bilo protiv nas. Ja sam morao na put juriti, sve je bilo glupo, tako dakle, da danas imamo mir i bit će lijepo. Odlično. Ovoga, sad, nadam se da gledatelji ili nisu dobili epiletični napad dok se traži tražio ovu idealnu poziciju u prostoriji, ali siguran sam da nisu. <laughs> da, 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 Tomo, nisaš a... Ajmo za početak da te pozdravim i pitam kako je, kako, kako stoje stvari. Evo, nova godina je, pa ajmo reći, sje, sjećanje pri kraju. Mislim da će epizoda čak izaći početkom veljače. Uh, jesu se ljudi vratili u, u džim? je, da, definitivno se vidi. Znaš, ovaj, svi pričamo prvi prvi da će biti ono bum. mislim kao drugi prvi i to što nije istina, barem kod mene kod mene ti je uvijek nekakva situacija da, da se čeka nekih 10-15 dana nakon prvog prvog. Znači ono tipa prvi sedmi koji šesti su kraljevi mm -hmm. i, i, onda tad još uvijek ljudi žderu i tad još uvijek ljudi spavaju, još uvijek nema smisla ići, jer kao pa ima još francuske frižideru, Iz nekog razloga povezuju francusku salatu, odnosno ostatke francuske salate sa terminom dolaska na trening. E, tako da zapravo meni nova, nova radna godina počinje kad se pojede sva francuska salata i odorak e, iz frižidera, tako da eto, sad se se to napunilo i sad je baš kao New year, new me, svi su ovdje, svi žele smršaviti, svi žele barem 40 kila izgubiti i izgledati kao Rambo i nadam se da ćemo to do prvog četvrtog kao što oni žele sve i postiću. Da, bit će svi fitness modeli do prvog četvrtog. Nego, Tomo, koliko Pitko godina mali. ti baviš ovim biznisom? Ajde, ti to nama za početak reci. Koliko godina sam tu? Uh, sad, sad ću ti reći, sad imam 36, imam 36, imam 36, znači 6, Uh, 16, 17, 18 godina jebate 18 Znači godina. od svoje prve godine Faksa sam u tome Da Na prve I... godine Faksa Sam već počeo raditi I daj da te ja pitam uh, Koliko su se dogme Zapravo promijenjali Od tih 18 godina Je li dan Danas ljudi vjeruju U iste gluposti Danas ćemo se baviti Raskrinkavanjem gluposti To je jedan duhovit način Ili Mislim Jel ljudi se educiraju Ili dalje se boriš Danas sa istim zabludama S kojima se borio Prije skoro 20 godina Isto Ovako moraš obzir da prije 20 godina sam i ja imao neke zablude, ok, onda pišeš faks, onda se sam educiraš dodatno i onda tako poznaš ljude, pa eto, uđeš u priču i onda shvatiš neke stvari. Međutim, nakon 20 godina ne mogu reći da svi ljudi nemaju pojma. Ali prije 20 godina možda možda većina stvarno nije imala pojma. Danas ipak naš, taj, ti interneti su pomogli u tome da ljudi koji interesira ipak se interesiraju i nekako dolaze do nekih informacija, one koje zaista interesira. I naravno u našoj struci isto tako hrpa trenera zaista educira ljude, pa jebi ga kad se negdje ono očešljaš od nekog trenera pa ti nek se proba objasniti, onda ipak ljudi saznaju. Međutim, Međutim, činjenica je ta da i dalje većina ljudi vjeruje u iste glupe dogme koje su bile prije ne 20, nego prije 40 godina. Jutro sam imao kompletan slom gdje sam ovoga, gledao svoj novi seksi TikTok ovoga, koji smo izbacili jučer. jer tipa, sad ću ti reći, doći ćemo do toga šta se desilo s tim tokom. Međutim, poanta priča je da sam ovoga, pričao sam o fleksibilnosti. Odnosno, ne o fleksibilnosti, ne o fleksibilnosti, vidiš, to nije ispravno, nego, nego o stezanju nakon A, o stezanju. treninga. Uh -huh. I sad, jedino što sam ja rekao na tom TikToku, i znao sam da će to pogoditi u žicu, razumiješ, ne? Ali ja se ne mogu pomoći, ja se moram svađati sa ljudima. Uh, ja kažem, gledaj, ako je tvoj cilj da ti prestaneš, uh, da nemaš dom, sposti, da nemaš upalo mišića nakon treninga, ili ako je tvoj cilj neka ono, prevencija ozljeda kao u smislu Naše stare dogme, isteži se jer ja ćeš se ozlijediti Ivan Išević da, da. da, se istezao bi se i to mi je fajer napisao, da se Ivan Išević istezo, on bi osvojio je <laughs> ono osvojio jeven ti sunce i tebi Ivan Išević je velik, ne, osporavam Ivan Išević, ali da se on istezao mm. on bi bio bolji jer je to neki tamo socijalistički trener njemu u nekom trenutku rekao kao što su i meni govorili i nisi se istegnuo zato te bole mišići i mu ja objasnim Ok, ne objasnim mu detalje, a šta da ja njemu objašnjavam u detalje? Ja ti objasnim ono šturu priču, nećeš ovako onako razumjeti detalje. I sad ja njemu objasnim i umjesto da on to prihvati kao, ok, ne kažem ja da sam ja omnipotentna institucija koja se mora bezuvjetno vjerovat, ali kao, slušaj me i kažem ti dole, ako imate dodatnih pitanja, ja ću vam objasniti zašto, ja sam to objasnio šturo. Ne, lažeš, lažeš, agresivni, ljuti jeba, znaš, jer njegov je dogma, toliko je u njegov mozak, da jednostavno on protiv toga ne može, jer ako se to mijenja, onda znači da sve što ja radio zadnjih 30 godina, Jim Baja koji je, je kompletno palo u vodu, on se istezao 30 godina s krivim razlogom, i ja njemu objasnim, ali ako tebi odgovara, ti se isteže i dalje, ako se ti osjećaš bolje, daj se isteži. Činjenica je da možeš raditi na fleksibilnosti, na mobilnosti, bit će ti bolje, što vrijeme duže prolazi, super. Odnosno što si stariji, treba raditi na mobilnosti. Znači sve ja to kažem, ali taj dio je kompletno previđen. A, to je mute. Ne to... treba se istezati. To je mentalno mutano, da. Totalno Uđim. čuju ono što žele čuti, ali to sad nije tema, nego je tema ta da ako ti malo takneš u dogmu koja stoji na ovom Balkanu, a stoji jebem je mater kod je zabetonirana ono, armatura totalna, ti si najgori neprijatelj broj jedan. Mm. I ljudi se kunu u to, agresivni su i ono, prijete, oni faktički prijete fizički da će te ubiti jer si mm. ti rekao nešto što se ne sa, sa njihovim ovoga na, na čelima, jel? I onda sam zapravo fascinantno pričao u isto vrijeme, jutro sjedem u džim, ono, peto jutro i kopam malo po internetu i naletim na neki čiji, aha, onaj Matt Walker što je napisao onu knjigu Zašto spavam? Na Slim Smarter, da. E, da, da, da. Uh, I Friar izbaci nekakav opet kratki video na svom podcastu i mislim da će čak, čak sa Joe Roganom kratki mm -hmm. samo klip objašnjava i se pita ga Joe Rogan da li svi moraju spavati 8 sati. Kaže on, postoje ljudi koji uh, se kunu da spavaju 4 do 5 sati i da su super, ne? I sad Fajer objasni, gledaj, radili smo istraživanje koje je trajalo 5 godina, longitudinalno, uložili smo 30 miliona, uh, je 40 znanstvenika iz cijelog svijeta, uh, case, uh, ljudi su bili, ne znam, milion ljudi sudjelovali mm -hmm. u istraživanju. To nije istina. Jednostavno, vi možete se osjećati super, ali dugoročno stavlja posljedice. I ovaj mu objasni, znači znanost kaže ne. Mm -hmm. Prvi komentar ispod dole, 50.000 komentara, that's not true. I sleep five bar, hours odlučio, and I'm reči. fine. <laughs> ja spavam tri i sata, ti si u kriju. Erak. Ok, i bilo mi je lakše. Ja mislim, dobro, ako se on mora boriti s takvim stvarima, događa, on, on doduše ne odgovara na te, na te, na te na ove komentare. Meni je to jako zanimljivo, pa moram odgovarati, jer ja želim promijeniti njegovo mišljenje. Međutim, onda sam si, ful mi je bilo lakše kad sam to pročitao. Ne? Znači, da ono, dađe se neki baja koji je osnovno reći, to nije istina, ti si kretan. Ne A seri. dobro, neka. Ok, Neka i mislim da je tu zapravo, sad ću zapravo samo da predstavim, odnosno pozdravim svog spozora, pa ću objasniti zašto sam te zvao ponovo. Ne zato jer mi je uvijek guš s tobom pričat, što je, nego, ali čekaj, doći ću do toga. Ljudi, Frank Smogu, pričamo o njima, evo ga, i ko tome kao u šalici samo nije ovakva, e, Frank Smogu, dakle vrhunska kava na aparatima koje možete naći po raznim institucijama, fakultetima, tvrtkama, ali čak i na dva za sada dva kornera, konkretno za sada u Zagrebu, imate Ilicu, imate novo otvorenu Draškovićevoj. Ako sam se potrudio u, poslije u editu, sada vi tu vidite slike tih šopova kako oni izgledaju. E, ono što je posebno u ovoj kavi, uvijek je ta neka coffee to go bila ona kao neke niže kvalitete. Sa snogom to nije slučaj, zato jer oni koriste aparaturu koja od zrna. Dakle, zrno se sipa u aparat, aparat za svaku kavu melje, posebno zrno, to je svježe mljevena kava, vrhunski sastojci po džimovima mi također aparate, imate proteine u njima, tu u suradnji sa jednom austrijskom firmom. Uglavnom imate aparati sa snekovima, sa svačime. Jedna jako zanimljiva priča, pogledajte Instagram profil dolje u opisu videa, pogledajte website, probajte i evo, ja vjerujem, mislim, ako se ne varam da je na filozofskom faksu ovaj aparat, pa ako je neko na filozofskoj javite, jeste pili kavu, je vam dobra, ako ćete govoriti istinu, mislim da će vas 99% reći da je. Snogu, hvala na podršci, rastemo zajedno, Bam, to je to. Evo, skoro sam strgao mikrofon. Tomek, zašto sam te zvao drugi put u podcast i sad, evo, sad, evo, pazi ovako, možda je dio ljudi koji je počeo slušat, totalno je na su na psovke u mom podcastu, e, međutim, ja vama ljudi kažem da sam ja od Tomeka tražio da bude točno onakav kakav je na svom TikTok profilu. A dozvolite da objasnim zašto. Dakle, Tomislav je meni bio predavač na fitness učilištu. E, Tomislav kad predaje na fitness učilištu, on je izuzetno fin, nijedna šporka rič, kako bi rekli naši prijatelji iz Dalmacije, dakle sve predaje by the book. Međutim, ja imam 44 godine, uskoro 45. I ako sam nešto do sada naučio u životu, da kad svi govore uglađeno, u rukavicama, fino, književno, kulturno, šta god ti kažeš, što će 90% ljudi fulati tu poruku. Tomo je pokrenuo jednu priču na TikToku, serija, ajmo reći, malih edukativnih videa koji se zovu Trener priča, gdje koristi upravo ovaj neposredni, duhoviti, polufrustrirani, polu, polu testosteron rage, đir uh, i ta poruka po onome koliko vidim da ima pregleda po onome koliko vidim da ima reakcija komentara po onome koliko vidim da ima uh, upita vidim da na taj način prenesena poruka dolazi do ljudi i upravo zato sam svi pričaju nešto u rukavicama svi pričaju o službenim kineziološkim riječnikom, svi pričaju o nutricionističkom onak, sve to mu kaže gle nežderi i mislim da je mnogima, mnogima, pa i meni, doslovno potrebno da, da ti neko kaže, gle, stari, ako štereš, bit ćeš debel. Možeš 800 sati trenirati, bit ćeš debel. Ne možeš se zavaravati da jedeš malo, ako zapravo jedeš puno, da nemaš pojma da jedeš puno. Tako da, evo ljudi, ako neko ne voli otvoreni govor, ja, ono, ako neko ne voli sleng, ako neko ne voli iskreno da izleti neki puta neka psovka, evo, Odmah, u odmah vas upozorava možete prestati gledat ali ako vam je stalo da vam jedan neposredan način poruka dođe do vas, nastavite gledati mislim da ćete naučiti nevjerojatno puno toga da će vam jako puno zablo da biti razbijeno Tomek Ovo je R-rated R-rated, tako je Tomo ajde ti nam objasni ja sam sad dao dosta veliki uvod daj sad ti meni objasni yes. zašto baš TikTok je li to dijelom iz ovih razloga koje sam ja naveo. Pa da, ovako, znači ono kao što smo već pričali, TikTok, ja prije, Jučer smo razgovarali, Jučer sam ja nazdravio sa svojim ovoga, TikTok majstorom koji se zove Robert Halaman, koji mi, koji mi kata vide, slaže cijelu priču i njegova originalna ideja je bila ta. Juče smo nazdravili sa jednim gorkim plinkovcem jer smo dostigli 20.000 pratitelja, pa sam ga pozvao da, da, da nazdravimo, hvala, hvala sad smo išli nekih 24 to je bilo jučer uh, uglavnom uh, zašto da i onda mi je rekao počeli smo 28.10 znači to je tad smo počeli sad je znači 20. skoro 8. prvi tako je, da znači dosta brzo vremena je odnosno dosta kratko vrijeme smo napravili puno puno posla uh, zašto TikTok ja kažem ti bila je fora da sam ja u džimu razgovarao s nekim od svojih klijenta i naravno urlo sam o njega psovoga, vrijeđao sa već sam mu odgovorio, jer je bio glup 17. put i ponovno me pitao neko glupo pitanje koje sam mu odgovorio 1018. osamnesti put i nisam više imao živaca i onda sam ono rekao da ono, je, evo ono, te, prestani derad i idi tamo, vozi bicikli i dosta više sranja s tobom. I kaže taj Robert ovoga, koji je također klijent by the way, kaže, kaj da snimimo to što ti tu pričaš te ljude, kao ono, vriježaš ih i to i, i svi u miru od smijeha, svima je zabavno, rekao ono, napravit ćemo merchandise poslije, ono, sa majicama će napisat odjebi i di bježbaj. I, ovoga, I ja rekao onak šta, di, di ću ja to stavljati, mislim nema smisla, ono sve će nas to ugasiti i vrijeđat, kaže on ne nemoj na TikTok, ja kažem kakav TikTok to je za djecu, jer potpuno nisam doživljavao TikTok kao mrežu koja je i bitna, jer ja, ja sam ono old school na Facebook i Instagram i već ovo nova stvar koju ja uopće ga ne mogu razumjeti i to ja ono ja sam na Viberu i znaš na ono, MSN i kaže ovoga on ne ne to treba staviti na TikTok TikTok će to popušiti 100% kao moramo ovoga doći do više ljudi jer ono ti si tu radiš dobar posao ljudi zapravo ni ne znaju da postojiš i meni se doslovno dešava ono svako malo da ono, žena živi 14 metara od mog te moje teretane, koja ima ogroman plakat gore da je teretana i kaže žena zove ja sam tu negdje u blizini vas, ja sam dan saznala za vas. Ja sam tu dvije godine, jebate kak me nisi vidla. Kaže on za tebe više ljudi mora čuti. Ja kažem dobro. I ok, aj ti probaj, stavit ću taj svoj TikTok. Ja to nisam znao ni instalirati, tamo mi je komplicirao nešto. Uglavnom oni došli, smirio me, opet popili pelinkovac, on meni to lijepo sve stavio. I on to pokrenuo i kaže on, ja kažem, a ja, da snimam, ne, nemam, nemam teme, nemam ideje. Kaže on ti samo uživaj, ja ću biti ovdje jedno sati dva. I u nekom trenutku se ja opet poklos nekim oko nečega, s nekom ženom u ovom ne u trenutku. Da, da. I neka žena mi je došla opet s nekom idejom da bi, jer bi ona mogla do prvog petog izgubiti tu, tu, tu malo kila, ali ne tu, samo tu i tu će centimetar, ali da cica su nešto neke. I da mi siće ne dobije, ni slučajno. Ma nije ni slučajno, ali da slučajno diže ne do bog jer utezi su svo zlo ovog ona bi radila kardio. Uglavnom, ja sam urlo na nju, naravno, kao onak, dosta mi vam on se više uzmi svoj član, naravno, se vani, ne želim te vidjeti, i, ovoga, um, kaže on, e, to, to želim snimiti, ja rekao, šta, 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 se sa ženom, Na jer žena je na kraju otišla, uzela utege i radila deadlift, sa ono, 50 kila može, shvatila je da, ono, ne, ne da mi je da se zajebava. i, ovoga, um, kaže on, točno to sad ti reci meni u kameru, ja rekao, dobro, i on tamo snima s mobitelom, ja to tamo objasnio i frustriran kakav jesam. I ga on, e, to ćemo lijepo staviti danas na ono, na TikTok. Ja kažem, dobro. I ja ti to ti prošlo, 3, 4, 5 dana, ja ti to uopće niti znao, u Balinti ništa, baš mi briga. Kaže on, e, by the way, imaš ono, znam, 4 pratitelja, ljudi imaš ono, 570 komentara, treba bi početi ono, odgovarati ljudima, neki te vrijeđaju, neki te mrze, neki te vole. Ono je rekao, čem ti pričaš, ono, nema ničega na Facebooku, ako nema na Facebooku, da, da. Da se desilo, ja ne znam čem pričaš. <laughs> I tako ti on mene u to uveo i kaže, ništa, novi. I snimili mi novi, i on doslovno kaže ti kad nađeš temu, kad te neko uzruja, molim te snimi mi glasovnu poruku, reci ko je osobno te uzrujao, zašto te uzrujao i ja ću to složiti u temu i mi ćemo to lijepo snimiti. I tako smo ti mi krenuli raditi i zapravo, eto na sad imamo nekakvih ono već 50-ak videa, imamo 25 skoro tisuća tih pratitelja, vanja on iz regije naravno. I zapravo sam iznenađen jer kažem, ja sam mislio da je TikTok ono lame, da je to za klince, da će doslovno biti samo dječurlija koja ono tamo skače okolo igra sa, sa ono igračkama kad ono zapravo odrasli ljudi koji prate actually i zanima ih, koji su jako interaktivni, koji na kraju kraja dolaze trenirati, koji pitaju za savjete, koji online suradnje traže. E, ono, fora platforma za koju iskreno uopće nisu znao da postoje, da postoje, mislim naravno da sam znao da postoje, ali da, da, da se od nje može dobiti. Da je iskoristiva i totalno sam fulao populaciju, mislio sam da su gore doslovno dječica. Evo, iskreno, kad ono, odrasli ljudi i ono nisu. puno stariji od mene. Zname demografiju nisu, to je učin. bilo do prije dvije, tri godine, korona je to promijenila, evo bio mi gost Dario mm. Marčac, naš najpoznatiji tiktoker, to se strašno promijenilo mm. nakon korone. Nego, daj da ti pitam, jesi probao uh, isti, identičan video, isti, isti taj video, reciklirat mm. na Instagramu i Facebooku, i s obzirom da je tamo ipak nešto drugčija, čak ne bih rekao više po godinama populacije, nego možda po to možda su malo zatvoreniji, mm. kakve su reakcije bile na tim mrežama? Jel tu bilo više hejta, manje lajkova, manje reakcija? Ne, ovak ti je, znači isti video identičan ono sam ti šero na, na, na Instagram, a Instagram je povezan sa Facebookom, Tako da, da ide po defaultu tamo na Facebooku, imaš ono, ima, po, definitivno ti, ti videi, definitivno dolaze do neke publike i izazivaju nekakvu senzaciju znači činjenica je da su puno uh, aktivniji ajmo ih tako nazvat uh, reaktivniji nego što je to nekakav moj post koji napiše ono, papirnato jel mm. znači definitivno ako, ako ja napišem a već sam stavio nešto na instagram ono neki ono fora par rečenica, došlo to do 200, tristo četiristo ljudi i jedan komentar to je to manje više mm definitivno se dešava dakle, više sa videom, jer je definitivno je jasno da video izaziva ovoga... ljudi će pogledati video, to znamo, to je i reklamir, mislim i TikTok, Instagram sami to pričaju, da će ono mora tvoja faca biti tamo, jako je ono intimno osobno, puno više nego nekakvo piskaranje. Uh, plus ono zvuk i glas im zaokupe priču, tako, za, im zaokupe pažnju, tako da ovoga, definitivno to, to znači nešto. Međutim, ništa od toga ne reagira kao TikTok TikTok mm -hmm. je nevjerovatan. Znači, TikTok, ja objavio video, kažem taj prvi, i sad obično na Instagramu kad ja nešto objavim, pa čak i ako je provokativno, isto stvar ova o fleksibilnosti. Ja sam prije jedno četiri godine objavio, možda je manje, nešto o fleksibilnosti na Instagramu i na Facebooku i tu je bilo, izazvalo je to reakcije. Naravno, meni su se javljali ljudi, treneri, ljuti, ko psi, treneri ono, u vrhunskim elitnim klubovima. Znači, sada to pričam, naš ono, isto, zlojađeni, rekao, ljudi, dajte mi, ono, vi recite meni, Argumentirajte te svoje tvrdnje Šta je krivo da. Šta je krivo Zločino Ali nemojte mi reći Meni je rekao Omar Paša Prije 700 godina Ja te pitam Šta je krivo Argumentiraj Ja ću zatvoriti džim mm -hmm. Jer sam proučio temu Ne možeš me jebat, Znam o čem pričam No dobro i uglavnom, ja sam to tada objavio, međutim, to ti je tada bilo tipa, ne znam, tisuću ljudi je to vidio, ono, lajkalo i komentiralo je njih 15. To je bilo the shit, najviše ikad što se ikad desilo, ne, jer sam baš ono, provokaciju bacio. Na TikToku, najgluplji video koji bacim, gore kad kažem najgluplji, nije meni glup, nego vidim šta ljudi vole, znači ono što je zapravo ono, nešto malo stručnju temu kad ubacim, kad sam malo smireniji i nije to toliko interesantno, to dođe do, ne znam, 40-50 tisuća ljudi, od toga njih 350 komentira znači ja sam iznenađen mm. da ljudi toliko komentiraju užasno interaktivna platforma koja se ti svi ljudi koji imaju Instagram, vidim da me i dodaju na Instagram, isti ljudi, međutim na Instagramu uopće ne doživljavaju ono što ja tamo stavljam, koji da ih iz nekog razloga tamo ih je sram. Mm. I čak sad vidim ja i po sebi da, nekako kad sam ušao na TikTok, valjda kad sam to vidio, takvo stanje tamo, ko je to pokrenuo u kojem trenutku, ja nemam pojma, mm. ali meni nije bed isto tako na TikToku komentirati, evo sad ti stavljaš gore neki sadržaj, bubao, i ti nešto, ja ću ti prvi nešto odgovoriti, mm. jer znači ono, tu smo, ono, užasno interaktivno, k'o da te poziva da, da ti mm. nešto komentiraš, da sudjeluješ, ono, faktički ti se osjećaš poznano da komentiraš, da sudjeluješ u procesu. Um, jer jednostavno ljudi su, ono, kažem, zadnji video ima, sad, evo da ti ne lažem, odmah ću ti reći, znači stravično puno za mene, mislim, moje mm. pojma, ja nisam ono, tiktoker, ne. Znači, zadnji video ima 158 tisuća tih lajkova, odnosno, Diova i evo, 382 komentara. Mm. 382 komentara, ok, od tih 50 je mojih gdje se svađam s ljudima. <laughs> Ali e, e, na Instagramu je to nemoguće. Mm. Znači tamo koja se svi srame, koja ti neće stisnuti like. I ja prvo isto, raštino, scrollam po tom Instagramu, vidim stvari koje su mi fora, spremam se stvari koje su mi fora, Međutim, isto nekako nemam, nisam zazao, nego isto nemam naviku, ono, ja ali slaže se s tobom, meni se to čini, meni, evo, ajmo reći, ako bi, ono, slikovito se izraziti. Instagram je kao da prolazim, ono, pored izloga, bacim pogled, a TikTok mm -hmm. mi je birtija. Uđemo unutra, i ono, evo, te vadi modrića van, daj rakitića, ono, znaš. E, to, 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 točum to, točno to, točno to. Tak, da, da. baš izaziva ne taj, ču... taj neki, da baš te poziva da, da, da budeš onaj, interaktivan, da sudjeluješ i da daš neki svoj obal priči i nekako te nije sram, nije ti bad. Ne, tak se meni barem čini i vidim da njima nije bad i automatski kad njima nije bad, onda ovoga ja se isto ono, pustim i dozvoljavam se svašta i komentiram s njima i super je. Realno sam, jako mi je zabavno to. Ne, je zabavno. Ja sam ti jedan tvoj video podijelio svoj ekipi u džimu, imamo svoju zatvorenu Facebook grupu. I već četiri godine slušam, znaš ono, imam uh, nekih sada već trenutno preko 120 različitih treninga. Nekad improviziram, ali uglavnom si volim imati ono, tjedni plan treninga, znaš da sve mm -hmm. obuhvatimo kroz tih tri treninga tjedno. Mm -hmm. I onda ono, ne znam, stavim trening danas u Sjeću, koji je zadnji put bio u rujnu. I komentar, mm -hmm. E, pa to smo radili nedavno. Znaš, ili ono kad čujem, opet sklekovi, rekao da kaj bi trebalo biti, ne znam, hod na, na, ušima, znaš, i onda ono vidim da, znaš, i onda kad si ti napravio taj video, e, ja kao prvo sam, pogledao sam ga deset puta, umro dva puta od smijeha u tih deset gledanja i stavio u grupu. I sad, očekujem komentari, sad vidiš ono, ne znam, od mojih 70 ljudi, deset lajkova, ono, smajli, znaš, ljudi se odvalili, mm -hmm. stvarno je smiješan. I dođem u džim i pitam ljudi jeste vidli video i sad dio njih kaže, a, ludilo, top, ono, zakon, a dio onako, da, da, vidjeli smo, ok, kužim kaj hoćeš reći, ono kod da ih je uvrijedilo. U biti, ovo ovaj je sve da. uvodu moje pitanje, je se ljudi vrijeđaju na taj ton tvoje komunikacije, tu direktnost? Da, znači imaš dio ljudi koji su uvrijeđeni kompletno, znači dole po komentarima vidiš da su ljudi zašto psuješ, zašto nisi to mogu objasniti bez psovanja, ja ne mogu, ja tako da funkcioniram, ja psujem i doviđenja, to se promijeniti neće, znači... Jednostavno, ako sam emocionalan ako sam iskren, onda ću ti reč tako na taj način, jer na taj način to je moja emocija koja je zašla iz mene. Znači, i ono, ne mogu biti izravniji nego što jesam. Mm. Ako se ja moram e, prikrivati, ako moram sputavati nešto no, slučajno da mi se... ne izleti, da, sputavati sam sebe, onda neće biti, onda će biti namješteno, onda će biti onak snimanje sa, sa hrpom katova. Znači, ono nije sirovo, nije iskreno. E, tako ja komuniciram manje više svugdje i ono, tru, jednostavno me to ne muči, ako neko ne želi biti blizu mene, ne mora biti blizu mene i vrlo je jednostavno. Ali definitivno ima ljudi koji se nalaze u vređenima. Em porukom, M načinom izražavanja. Dakle, način izražavanja me uopće ne jebe, ako ti smeta ne moraš gledati u mislim, nije ti to, mislim, drago mi je da svako dođe i pogleda, pogotovo ako nešto može naučiti, super, odlično. Međutim, ako te smeta, ono, jebi. A druga stvar, ljudi smeta direktna poruka, zato što si ih piknuo. Piknuo si ih, neke od njih smeta što si ti njih prozvao ja sam te prozvao jer te znam. Ja te znam, te te gledam svaki dan. Tebe osobno gledam svaki dan u dvorani i u komunikaciji s ljudima i vaša izvlačenja i vaše prevare i laži i, i nekakve ono prebacivanja krivnje na nekog drugog i nešto drugo i stalno su zapravo vrte iste, jako nisu ljudi originalni, svi imaju iste izlike konstantno. Ja rekao ono, ja kad zapravo bi našao te izlike, opće ne bi bila velika knjižica, to bi bilo istih 30 izlika koje se konstantno vrte u krug. Ja rekao, ja vas znam osobno svakog, znam točno što mi pričate i svako dolazi sa nekom svojom tužnom pričom. Ja sam e, rodila dvoje djeca. Dobro. E, ja imam posao gdje sjedim 8 sati. Dobro. E, moja teretana je iz 1,7 kilometara da udaljena od mene. Jedna. <laughs> Super, so, šta, šta da ti ja sad napravim, nisi mm -hmm. morala dvoje djece, nisi morala raditi osam sati, ali radiš, ok, sve pet, i kao u čemu je fucking problem, evo ti žene, tu ima troje djece, gledaj na šta lići, je tu radi svoj posao, mm -hmm. isto osam sati sjedi i ubija, Mislim, mm -hmm. stvar je ono, kako si, naš, ali ne, oni moraju, i onda kad ja ne kažem njima, ali to nije izlika, razumijem, ok, što ima, ja nemam dvoje djece, pa nemam pojma i nisam ih rodio, ali kao ovoga vidim hrpu drugih koji imaju dvoje i troje i petero djece, pa nima, nemaju te izlike. Znaš, ono, I onda se nađu uvrijeđeni kad ih prozoveš za to. Žderaš. Kako možeš reći da žderaš? što žderaš. Imaš 70 kg previše. Ti osobo draga žderaš. Da, ali to je problem? Nije. Nije problem štitnjače. Da, sad već je vjerojatno problem štitnjače. Da. Siguran sam. Sad ali je problem svega jer je to začarani krug, ti si se kompletno destruirao sa svojim načinom života i sad je zvajista hormonalni disbalans i sad mm. imaš metabolički sindrom i imaš insulinsku rezistenciju, imaš uh, hipertenziju, imaš čudo to na stvari, ali mm. nije to uzrokovalo tvoje debljanje, nego je tvoje debljanje uzrokovalo to. I onda ti ja kažem, šta moraš napraviti? Ona bi sad, ili bi išla kod doktora, ne bi išla kod doktora, rekao, ok, odi napravi sve nalaze, nije problem, zašto ne, super, treba vidjeti kakva je situacija. I onda nakon toga prestaneš derati i se gib. Simple as that. Okay, i sad, Znaš, kad im to ponoviš nekoliko puta, onda nakon tipa dva dana se jave, a da, sorry, ipak mislim da si bio u pravu. znam, ali nisi smije to tak ne, rekao, neću odstupiti, ja sam ti to rekao, to je, ja te trebam šupiti šamarom. Znači, ja te mogu stalno ići po nozi i lagano te mazit, pa da, ok, mislim, ok, štima, postoje ljudi kojima ti moraš malo drugačije pristupiti, nisu svi isti, kužim, ali nije ni poanta, ne mogu ja se sviđati svima, niti ja mogu doći do svih. To je nemoguća misija, ali tako. Znači, ja ću ti reći onako blatantno kako mislim. Znači, ono, prestanite jebat, žderate, prestanite ždera, dođite u dvoranu ili nemojte doći u od dvoranu, odite van, trenirajte, e, hodajte, planarite, ću ono, otvoreno ti kažem kako su toje stvari, da, jedan dio ljudi to neće prihvatiti, jer s njima moraš malo drugačije, jer su, ne znam, drugačiji ljudi, jer im paše više drugačiji pristup. Ok, ja nisam psiholog, niti psihijatar i to nije moj cilj. Moj cilj je ti kažem onako kako stvari stoje da ti ih prihvati ili nemoj prihvatiti. Ali zamisliti što je meni fascinantno. Ok, mogu razumjeti, ljudi se uh, uvrijede kada kaže direktnu facu. Ali ste ti primijetio koliko puta se ljudi uvrijede ako se uopće njima direktno ne obraćaš? Daću ti primjer. Ja sam ti tamo negdje početkom korona, ono, svi su počeli kukati, joj, nema novaca, nema posla, kriza, ovo, ono. Rekao, gledaj ljudi, jedna od, dobrih, jedna od boljih stvari koje možete tijekom korone napraviti, baciti cigarete znaš ne obraća se obraćam se ljudima koji me prate na facebooku na mojoj stran, stran, mm. stranici su life nikome pojedinačno Ono, ja matematiku 30 kuna puta 30 dana puta dvanaest mm. mjeseci u cigarete i sto različitih otrova sintetante dakle nikome ne obraćam se tebi Tomo, obraćam se ono piše ljudima koji čitaju Svima. moju stranicu no. frajer ti meni šalje pis po poruku neki dečko mladi tu po ono poznanik izviđenja Šta tebe briga na što ja trošim svoje novce, nemoj gledat mene u bum, i otprati me. I ono, čovječe, ko, ko se uopće tebe obraća? Dakle, izbaciš van činjenicu. Čak sam sad nedavno izbacio, sad prije par dana, bio mi je u potkastu jedan uh, sjajan doktor, Igor Salapek, stručnjak za ovisnosti, psihijatar i tako dalje, I izbaci podatak da u Hrvatskoj milijon ljudi puši, a od tih milijun, pola miliona će ih prije ili kasnije, odnosno prije ili kasnije, deset godina ranije nego inače, to govori statistika, opet ono što ti kaže znanost, umrijet od jedne od posljedica uzrokovnih pušenja. I opet, ja, ja mi je s jedna dobra žena Velivica nema ovakve stvari snimat video o ovome, ljudi to ne žele čut. Pa rekao, da dajem samo pa informaciju, šta ćeš ti s tom informacijom, zaboli me, hoćeš ju prihvatiti, nećeš, ali ne veli, ljudi uopće ne voli čut, ono da, da je pušenje štetno, da je debljina štetna, ljudi pa ne vole čut. I zato, Super. evo, mene osobno, stari moj, mene oduševljava upravo ta direktnost. Ali znam da mnogi ljude to boli, tako da, evo, hrabro je ovo što radiš, ali baš zato da. mi je drago, jako mi je drago da ti raste broj tih fanova. Ja znam da tebi fanovi ne trebaju. Ti imaš sjajan posao, izvrstan si trener, imaš fenomenalan džim, tebi tiktok hoće donesti koju kunu ili neće, vjerujem da ti je potpuno nebitno, jer samostalan si i samodostatan. Ali mi je drago da energiju usmjeravaš u dobrom smjeru, jer vjerujem da ćeš upravo na taj način dopred možda do mnogih mladih koji žele baš tako čut, prestani biti idiot, prestani raditi ovo, ovo i ovo. Tako da, s moje strane, Vista. radimo sličan posao. Ti radiš to kroz TikTok i ja kroz podcast i govorimo stvari koje ljudi ne voli čut, ali... Znaš ono, možda zvuči kao ali ako jednoga ili jednu potaknemo da malo zdravije živi, da djete to malo promijeni prehrano, da mu mm. prestane kupovat krafne i sranja i počne kupovat banane i jabuke, mislim da smo napravili mm. ogromnu stvar. Je, yeah, a to, to je ono što možemo napraviti, to je najbitnije što mi možemo napraviti dugoročno kada gledaš. Znači, naravno, meni se sad jada hrpa, recimo, klinaca, baš klinac, što mi je super drago, uh, ono, 14-15 godina, mm. sa, sa pitanjima. Znači, nemaju kog pitat, bedim je, prepostavljam da, kad dođeš na internet, to je ono što smo već pričali, tisuća informacija. Znači, more informacija, oni nemaju filter. Oni ne znaju filtrirati šta je, šta nije istina, šta je glupost, šta nije glupost. Znači, meni nije jasno, to smo pričali u prošlom pokušaju podcasta, ti si iz struke, pa, pa, mi kad pričamo međusobno i mi svi u nekoj stru, ono, kad smo povezani s strukom, nama je sve jasno kao, pa zašto, kao, zašto to treba pričati o tome? Ne? nama je to sve apsolutno jasno. Kao pa normalno da to nema smisla. Pa normalno da to... Hmm. Ali ljudima nije jasno. Znači, veliki mainstream mediji, zbog reklama, zbog svega, naravno žive od toga, e, plasiraju realno dezinformacije. To je činjenica, Znači, e, postoji, čak i, čak i ne mora biti nužno v mainstream mediji, znači postoji hrpa da bila opraštenjem koji po TikToku, Instagramu i svugdje plasiraju hrpu glupih informacija mm. zbog nekakve sitne zarade a, i ljudi to puša. Zašto puša? Jer pogotovo na Balkanu, ali nije to sama stvar Balkana, to je, čovjek, to je u čovjeku urođeno, mi želimo hvatati krivine. Mi želimo naći shortcut, mi želimo naći način kako zajebati sistem i kako nešto prevari što brže bez puno muke. To je jasno, to je jednostavno. Mislim što način ne možeš reći da je to neka loša, ali da, želimo bez ono, sa što manje ovoga utrošenog dobiti maksimalno, čisto ono, osnove ekonomije. Ovoga, ali uh, i onda kad oni gledaju te neke informacije, oni misle, jebi ga, da, to piše tu u velikom mediju, a veliko mediju se svjeruje, normalno je sve što piše u novinama, to tako mora biti, znači to ne može biti krivo. I onda kad ja kažem neku drugu informaciju ili bilo koji drugi od kolega koji kaže neku informaciju to ispada kao jebate ja gleda di si ti kupio diplomu doslovno to kažu mm -hmm. di si ti kupio diplomu uh, ja ti govorim stvari koje su onako opće poznate u svijetu fitnessa, nutricionizma govječnost, znači nisam rekao ništa revolucionarno nije moja ideja da, ide kažem, na PubMed pa, pa i straži sam ako mene ne vjeruješ da da, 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 znači nisam to ništa ono neka moja interpretacija neke istine to je činjenična stvar. I ljudi ti ono doslovno, ti bi trebao znati, ti si trener, daj nauči anatomiju. Kaj se dešava, ste vi jebaju normalni. I onda sam tek tu shvatio da ti ljudi nemaju pojma, nisu oni zli. Nego ono što sam ti rekao, kombinacija je dvije stvari. A, totalno nemaju pojma o toj, o toj, temi, ponavljam, nisu krivi, nego ja sam mislio da smo mi njih već do sada educirali, ali nismo. Nije došla informacija do njih, dakle ne znaju i B, imaju krivu informaciju, imaju dogumu, imaju mit, kojeg se ne mogu riješiti, jer jednostavno je to urođeno u nama i tu si piknuo znači, na dva načina, piknuo si u njihovo neznanje, malo si ih poljuljo, ali imaju nešto što totalno u što vjeruju i ti si sad to napao i ti si najgori neprijatelj na svijetu. Jel? Ok, nisu svi takvi, naravno. Međutim, da, ljudi nemaju informaciju. Jer mi kad se krećemo u tim krugovima ono, fitnessa i nutricionizma i fizioterapije i svega, mi nekako se podrazumijeva da razumijemo o čemu pričamo i onda ne znam, hrpa mojih kolega će reći šta opće imaš pričati o tome kad jednostavno to svi znaju. Ja rekao, dobro, ali meni kad ljudi dođu u džim, mene svaka žena ispočetka pita i kaže mi totalnu glupost. Ja bi radila hrpu trbušnjaka da zgubi masno kivo na trbu. I ja svaki put, sa svakom od njih, i pazi sad ovo, nevezano koja je njihova socioekonomska moć, koja je njihova edukacija, koja je njihov bek. Znači, nije bitno, s oproštenjem jer nekakva mutava, jer nekakva bogata, jer nekakva hiperinteligentna, jako educirana, malo educirana. Znači, sve pitaju istu stvar. Mm. Znači, nema veze sa, sa time. Jer jednostavno, do njih je došla informacija prije 50 godina, ili nekakvom čistom logikom zaključivanja kažu, aha, trbuh mi je debel, želim maknuti salo sa trbuha, ajmo raditi trbušnjake. Vrlo vjerojatno u nekom trenutku, u nekom fitnessu, prije 33 godine, neki trener je rekao da radit ćemo trbušnjake za trbuh i ga njima je to ostalo u glavi i ti tu ne možeš primijeniti. To je indoktrinacija čista i to, to je s tim se treba boriti. I oni su ljuti na mene i čak ću ti reći, ljudi su otišli iz džima jer sam ja rekao dosta jebanja po trbušnjacima, da vas jebali trbušnjaci više svi ovog svijeta, ti želiš smršaviti konstantno, prva stvar imaš insulinsku rezistenciju, gdje se nakupa masno, nakupne masno oko trbuha. Šta radimo po tom pitanju? Ja sam ti rekao da piješ više vode, ja sam ti rekao da spavaš duže, Jesam ja ti rekao da jedeš ovo i ovo, nisam nutricionist nego savjete dajem, gdje napravila to? Nisam. A ona bi radila ti i ti nikad ne daješ trbošnjake, ja mm -hmm. želim raditi trbošnjake. E, marš iz dvorane, raditi trbošnjake, ne idu i dosta ne više tebe trbošnjaka. Dam ti kompleksne vježbe i trošiš hrpetinu u jednom pokretu. Ja joj to objasnim 30 put. 30 mm -hmm. put ti objasnim to. Ko debilu, vidi. Sjedni, Slušaj me, okej, okay, ne znaš, ja ću ti objasniti. Vidi, koka, veliki kamion troši puno benzina. To su tvoje leđa, to su tvoje, tvoje dupe i tvoje mm, noge. Radit ćemo na tome jer ćeš trošiti puno benzina, ergo energije, kalorije. To je najbolje što možemo napraviti u ovom trenutku. Mali motorčić, skutar troši malo benzina. To su tvoji glupi trbošnjaci, OK? Da, želimo da budu jači, da želimo da budu stabilni. Na kraju dana, da, treniramo ih ali nismo radili radili smo samo ne, nikad nismo radili trbušnjake, nego radiš plenkove svaka druga vježba ti je plenk ali nismo radili trbušnjake Nemo al ko, koliko je koliko je naša generacija kriva u hranjenju tih dogmi dohranjivanju dat ću ti primjer evo kažeš izgubio si ljude izgubio sam ih ja dakle dolaze mi žene uvjerene od drugih žena, uglavnom žena, ima nešto i muškaraca, uglavnom žena, da je ketogena dijeta Čarobni Štapić. I sad, joj, debljam se, joj, ovo je ono, ja moram preći na keto. Rekao, možeš preći na keto, ali keto nije čarobni štapić. Postoji nešto što se zove kalorijski suficit i kalorijski deficit i kalorijska ravnoteža. Ako nisi u deficitu, možeš biti na 800 keta, nećeš smršaviti. Ne, ali ona mi je rekla da hoću. Pa rekao, dobro, aj probaj onda. I onda ne smršavi, ne ljuti se i ode. Jer kužiš ljudi i onda dojam da ljudi vole, ne dejam dojam, znam da ljudi vole čuti slatku, slatku istinu, a ne gorku laž. Koliko su naši kolege, kad kažem naši kolege, tu mislim na sve ljude koji su na način dotaknuti sa fitnessom, mršavljenjem, od nutricionista, od e, trenera, instruktora, certifikata, fakulteta. Koliko su kolegi kri, krivi, evo, bit ću grub, što podhranju te njihove zablude s ciljem da zarade neki novac? A normalno da su krivi. Znači, krivi su. Da, ja ti sad iskreno... Um, kad čujem takvu neku glupost, a čujem jer mi ljudi kažu, ja pitam ko ti to rekao, i on kaže, trener moj, ne želim čuti ime i prezime trenera, zato što znam da će mi kad tad neko povući za jezik i da ću ga prozvat javno, nazvat i da ću biti užasna osoba. I doslovno se pokušavam suzdržati, ne želim znati gdje si bio, šta si radio. Reci mi samo background, kako si trenirao, mada vidim po tebi. Jer ako mi daš ime i prezime, neće biti dobro. Znači, ljudi dan danas dolaze, sad si ti spomenuo dijetu, odnosno ne, bože me, dijetu, diet, dieting, da, zapravo kao prehranu ali, ali način, ono, ne smije, vidim žena radi čučan i muči se i, mudi, i ja vam šta se dešava ženo pa čučni dolje i stavljam je kutiju ispod, ispod dupeta i sve nešto pokušavam, mobilni gležnjevi, sve dobro, šta, šta ne, ja, ja kažem, sjedni i gurni me dolje, iskužim mm. ono čučan brutalno, mm. a sad su mi koljena preko prstiju. <laughs> Reku, dobro, i... <laughs> I kaže ona, meni je trenerica deset godina govorila, rekao to nije bilo prije 30 godina, to je bilo prije dva mjeseca. Rekao, dobro, opet ne želim znati ime i prezime da dame, jer znači da se negdje je blizu mene ovdje, doći ću i ubit ću je. Zato što ne smije, ne zaslužuje zarađivat kunu od toga što ona prodaje. Laže. Znači, doslovno te laže u oči. Ili A, ne a Ja bi reka zna, da, ja bih možda čak rekao da je prije to. Da je Ili ne zna. Da. Što ne znam, ne znam šta je gore, ili te laže. Mm. Nisam siguran šta je gore. Možda je gore ako ne zna. Jer sad u ovo doba dostupnosti informacija, jebi se ako ne znaš. Mm. Ti si krivi, ne zaslužeš živjeti od toga. Idi radi neki drugi posao, odmah sad. Ista je stvar sa prehranom. Ok, moram se složiti sam sa sobom da uh, i prehrana, nutricionizam generalno, i fitness industrija, i kondicijska priprema, znači, i sportaši, sve skupa to je sve, no, ajmo reći tako, novo nastalo, jel? znači nekakva, ne mislim, novo, da, realno, kaj, prve nekakve ona stvari, bi nije ti ono, Mateve 50-ih, 60-ih godina prošlog stoljeća, to nije toliko nova znanost. Uh, cijeli taj boom fitnessa kao rekreacijskog fitnessa i, i novog zdravog življenja i dugovječnosti. vječnosti. je je unazad 20 godina. Znači to je sve dosta novo. <kluh> I normalno je da zapravo postoji hrpa dezinformacije i mi sami sto puta ne znamo i dolaze nova saznanja i nove informacije i naravno da ono sto istraživanja pa će biti ono sto rezultata moraš probat, moraš znati i na kraju dana ono što je dosta jednostavno ako ti radiš nokte s nekime ako si ti nokterica, imaš plavu boju i znaš da plava boja tebi stoji u svoje plave oči znaš da imaš kvalitetno lak ili nemaš kvalitetno lak znaš da ako prodaješ Audi ili da prodaješ Audi, ako prodaješ Škodu sad ćeš dobiti sa škodom. znači ono, simple as that Kod nas mi radimo naš posao je jako plastičan, radimo sa ljudima. Svako od, nas, svako od tih ljudi je individualno, naravno. I, I, sad si ti spomenuo keto dijetu. Da, nekom će možda keto dijeta biti odlična stvar. Nekom će možda stvarno pasati da ne idu tako je na previše preko, preko prstu, jer iz nekog razloga boli, uopće ne ulazim zašto. Nekom će pasati da uopće ne radi deadlift. Nekom će pasati da prestane jest toliko voća, možda malo mora smanjiti. Nešto isto uopće ne ulazim zašto, pojma nemam individualno. Ali tu treba kopati igrat se, davat ljudima savjete i objasniti im, slušaj, ovo nije sprint, ono, to, to je već 500 tipa ono, floskula, ovo nije sprint, ovo je maraton. Ne? kako da ja znam koja je najbolja dijeta? Pokušavaš. Ne mm -hmm. Nemoj raditi dijetu, nego prva stvar prehrana. Znači, prestajte govoriti o dijetama, dosta jebenih restrikskih dijeta. Znači, pokušavaš. Ja sam, sam znam za sebe šta meni funkcionira, šta meni ne funkcionira. Ja sam igrom slučaja, pokušavam ljudima objasniti da li moramo jesti doručak. Jer ja, ljudi ne morate jesti doručak. Ako vam ne paše da jedete doručak, ne morate ga jesti. Ali onda sam gladna, onda ga jebeno jedi. Mislim, mm -hmm. ne znam šta bi ti rekao, mislim, ono, moraš probati vidjeti funkcionira. Znači, meni se desilo sasvim slučajno prije nekakvih ono i pol dana sam počeo izbacivati doručak, slučajno se desilo jutrima da sam se komplicirao si život, nisam si donio doručak na posao i tako je krenulo i nisam jeo mjesec dana doručak, imao sam krenuo sa ručkom, dobio sam šest kila čovječe u mjeseci mm. i pol dana. Niš drugo se nije promijenilo, to je bio jedini faktor koji se promijenio. Mm. Predpostavka moja, i ovo nije ništa znanstveno, ne znam šta, nego ono, pregladnio sam i za ručak sam očigledno i poslije ručka pojeo puno više nego što, Zabiđao, više, što bi trebao pojesti, Izbinđu sam se ko svinja i evo ga, uveo doručak, evo me maknuo četiri kile. Doslovno mm. samo na tome. I ljudi, o, kako ti, ti to smršavio četiri kile? Ništa, uveo sam doručak, ti jedeš više. Ne, zapravo jedem manje. Kako mm. to misliš? Ne znam, uh, individualno Nekom to neće pasat, nekom će to pasat. Ali je činjenica da, da ljudi dan danas daju krive informacije. Znači, treneri i nutricionisti, kažem, puno je informacija out there, ali ti, ako sebe zoveš trenerom, bi trebao imati taj filtr koji ti ljudi nemaju i ne govoriti u apsolutnim vrijednostima. Ja ne mogu reći, čim neko govori kompletno u apsolutnim vrijednostima, nešto ne štima. Ma, mislim... Ok, sad će ovo malo zvuči glupo, jer ja na TikToku neki put govorim prestani ili radi ovo ili nema ono, ali apsolutne vrijednosti tipa keto dijeta apsolutno je na svijetu, nije. Mm -hmm. Nekom će možda pasta da u nekom trenutku prebaci na keto ili proba ga. Probajte sve, šta da vam kažem. Ali ako ti kažeš da ćeš konstantno ići na restriktivne dijete i već vidiš da 15 godina te dijete ne funkcioniraju, da ti ideš na 1000 kalorija dnevno, e tu mogu biti apsolutan. To je jebeno pogrešno. Mm -hmm. I Iz sto razloga i znaš šta će ti se desiti. Šta se desilo tebi prije tri godine, šta se desilo prije četiri godine, šta se desilo tvoje kolegici iz posla, bila je na voćnoj dijeti, na mesnoj dijeti, na zračnoj dijeti, na sad ću te reći koje djeci skoro sam spomenuo, mm -hmm. I, I, onda kao doslovno, da, kao vratila sam 15 kg. nazad. Da, i to ti svi pričamo, i to ti pišu, i to ti znanost potvrdila hiljadu puta, to je tako već 70 fucking godina. Inak, daj nauči svojih grešaka, to evidentno ne funkcionira. I tu možemo biti apsolutni. Ali sad ako ću ja reći, izglede ne, ne, totalno moraš raditi deadlift, ne mogu biti apsolutno oko toga. Deadlift je jebeno dobra vježba, ja savjetujem da ga svi rade, ja ga jebeno obožavam i ako bi na goli otok uzeo neku vježbu, to bi bio fucking deadlift, ali nekoga neću moći raditi iz xy razloga. Tako da ne mogu biti apsolutno. Kolege pričaju o apsolutnim vrijednostima, seru govna, prodaju, ja razumijem da je to dio prodaje, ali ne možeš to raditi zato što ti zapravo prodavaju si jednom, i šta ćeš dobiti za uzvrat? znaš da nećeš dobiti rezultat nazad iz toga. Znači, prodaješ false, false advertising i prodaješ gluposti. Znači, nije mi jasno kako funkcionira. Nekakva Meni je jasno. Zarada... Sad ću ja reći kako je meni jasno. Uh, ti kod tih jojo dijeta čuješ prvi dio, a nećeš drugi. Dakle, ja znam hrpu ljudi koji, ono, znaš one fore, 10 kila u 3,5 dana i tako dalje. Ljudi, da, no. ljudi će doći na tih 10 kila i krenut će no, glas, je. e, e, će ne skinuo 10 kila u 10 dana. A kad Bišća vrati 15 kila u 10 dana, niko neće pričati da je Bišća ne vratio 15 kila. Kužiš? To je jednostavno uh, da, da. način na koji ljudsko može funkcionirati. Apsolutno. Čuješ da. samo ono što želiš čuti. A vezano za ovo, da nema apsolutnih istina, meni je super rečenica sa učilišta kad smo anatomiju radili, pa kad nam je, ne znam ko nam je predavao, Vedran Omehrođić, pa je pokazao na anatomski atlas i veli, evo ljudi, vidite ovo, ovo je ljudsko tijelo, znate koji postotak ljudi ovako izgleda, mi ono, 95%, 99%, ne, 60%, 40% od udara od te neke idealne anatomije. Koliko smo zapravo različiti, morfologija, ne znam, zdjelice, kuka, koljena, ramena, ono, tako da te, apsolutno govorite, ovo je najbolja vježba, ova ne valja, ovo ti je laktovi ovako, ovo ovako, ne. Nekome je stvarno dobro da koljena ne prelaze prste, neko može preći ono 5 cm pa nikom ništa. Tako da, da slažem slaže se s tobom, te absolutističke teze, ovo može, ovo ne može, ovo ne smiješ, ovo moraš, to, to ne drži vodu. Ja, je, ja, ja. I dosta ljudi pričaju ono gluposti, vele mi i ono prodaju, prodaju laži i seru ili ne znaju ili, na, ili, ne znaju ili lažu namjerno, ali toga jako puno ima u našoj struci, nažalost. I evo, neki dan sam imao razgovor s nekim da je, koji je trener, kineziolog, znači magista kineziologije, ne znam ime, fakat ne znam ime, um, koji je tvrdio da jednoj moje klijentici, koja je by the way, skinula 15 kila u, kroz jedno godinu i dva mjeseca, mm -hmm. um, i veli, zašto radiš treninga jakosti? By the way, žena živa u tome, fino mm -hmm. diže već ono nekakvih 80 kila u deadliftu i tako to, počela je sa ono nula kila jer se je bola leđa, i ovoga, zašto radi to je treninga jakosti kad svi znaju da treba raditi kardio za skidanje masti? <laughs> donesi diplomu da je zapalim ritualno pred tobom. Ili tobog. sam zapalim pred sobom, da. Potpuni idiote. Ne znam ko si, ako ovo gledaš, ti si idiot. Znači, kao šta se dešava? žena je zgubila 15 kila, žena je jača, mm. rekompozicija se dešava. Sporije je, naravno, slažem se, jer sam menio ja u startu, žena je bila strpljiva i rekao sam, gledaj, ništa, ja ne jebam te fore sedam um, dana do sedam kila ili sedam čega već, tih sedam iz nekog razloga je čaroban broj. Uglavnom, Polako, ti moraš naučiti vježba, ti ne znaš ništa, tebe sve boli, ti si poluinvalid, imaš ono 38 godina, ti si poluinvalid, imaš 40 fucking kila previše, nezdrava si, piješ tri tablete dnevno, nezadovoljna, isfrustrirana si, libido ti je u kucu, nisi se seksala godinu danas, sto stvari se dešava pogrešno. Ja ti možda mogu pomoć, mogu probati. Počinjemo od toga da ti prvo moraš naučiti se to je prvi. Nakon toga moraš stvoriti naviku dolaženja ovdje, i onda ćemo razgovarati tvoje prehrani malo po malo. Ok? Ok. I slušam me i super. Nisam ja super, nisam ja izmišljao super maglu i nemamo tajne vježbe i tajne programe. Mi radimo basics: basics, da. deadlift, čučanj, sklek, guranje sanjki, nošenje stvari. Radi onaj kardio, nemoj me krivo shvatiti, imamo mm. i intervale sad već, ali treba zaslužiti raditi intervale, ne može svako mm. raditi intervale, jebote tabata više. Ajmo raditi tabatu, prvi dan žena čučnut, ne znam. Mm kakva crna tabata, kakvi crni intervali. Idi hodaju, u Maksimir hode hodaju sat i pol vremena, to je tvoj kardio, Bog te blagoslovio, doviđenje, imaš 70 kila previše. Kakvi crni intervali, kakvi ti je rek skokovi, o čemu pričamo ljudi A moji. pričamo o ispravnom mozgu od života na vagi, ajmo biti objektivni, kužiš. Izgleda. Nažalost. Ali nažalost. bilo je toga i prije, ali bilo je takvih stanja da. i prije. Mm. Bilo je i prije života na vagi je bilo takvih gluposti. Svi su radili intervale, svi su radili taba Jebote, okej, okay. Ali daj, daj naučimo radi stvari, jer ti kad, kad znači šta se dešava, ono, ona super stvar, ono, most injuries se dešavaju kad počneš raditi puno previše, prebrzo, nakon što si predugo radio gotovo ništa, ne, sad je to moja neka, parafraziram, jel? I to je živa istina, znači osoba koja se nije deset godina makla sa fucking kauča, ja nju dofuram u dvoranu i stavim joj intervale 30 sekundi, pauza 10. Ok, mm. to nije tabata, nego još gore. 30-10, bam, ball slam, čučnjevi, TRX row, sve je pogrešno. Mm. Sve je pogrešno. Sve nije na mjestu, raspada se pod kompletan kinečki lanac, se raspo i ona se znoji kao jepen trenik treneru, to, no pain, no gain. Spobio bi ih sve. I njih, i trenere, i vlasnika teretane sve bi zapalio. To se dešavati ne smije. To je pogrešno, Al, sad se se <laughs> Diši, diši. Uh, da. Aj, pada snijeg, by the way. Kod Aj, nas pada snijeg. već dugo. Dobro. Neka pada, oh, lijepi suhi. Uh, <laughs> da, ta famozna kardio jakost. Uh, imam jednu, možda gleda sada, lijep pozdrav, uh, znaš ko je. Uh, Mo, nešto mi je klijentica, nego mi je draga prijateljica. Ima koljeno koje nije baš u najboljem stanju, m, nije prestabilno, treba jačati stabilizatore, treba ono, jel? I ona voli trčati, rekao, nemoj trčati, pogotovo ne po tvrdoj podlozi, neće ti koristiti, I da mu jačat najprije to. I super, trenka jača ovo ono i nema je drugi dan na treningu, joj, nema me, boli me koljeno. Pa kaj je bilo? Pa trčala sam jučer na stadionu, mm, super. Uglavnom, no dobro, nešto sam drugo ti reći. E, zašto žene vole trčanje? Jer se s trčanjem neće prenabildat. Daj mi reci, koliko si u životu žena prenabildao i, i koliko je opravdan strah od prenabildavanja? Da, ja hrpu žena na tamo u dvorani, evo ih tamo ih koristim, cijepaju drva iza, sad, za novce. Guraju da, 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 mlingu, ne, jebote. A, znači, nisam prenabildao niti jednu jedinu ženu. Evo, otvoreno, pa si ti nisam nikad prenabildao pa, ženu. Pa nemaš Kako pojma, čovjek Nemam pojma o treningu. Ja bih trebao svoju diplomu zapaliti i naučiti ne nešto o anatomiji. Da, Ljudi ok. koji ste polulajci na ovoj, dakle, samo da objasnim... Puno žena se boji dizat u tege, pa čak i od 4 kile, 8, ne daj Bože. Zato se boje da će izgledat ko Big Rami ili ko Ronnie Coleman ili neki tak poznati bilderi. A Tomo će nam sada objasniti zašto je to krivo na tisuću i jedan način. Da, pa da, da. Znači, žene se boje da će izgledat kao Kunan Barbarin, to je živa istina. I ovoga... Njihov, stran, njihov strah nije opravdan. Iz razloga prvenstveno i osnovno i tu će sad neki uvijek se naći prozvan i kaže ne, to nije istina, ali žene nemaju testosteron na način koji imaju muškarci. Testosteron je anabolički hormon. Anabolički znači da izaziva simplificirano rast svega, pa tako i mišno tkiva. Kraj priče. <laughs> to je to. I sad, zašto je to tako? Čini je bitno, znači razlikujemo se i e, žene nemaju tog testosterona i to se jednostavno desiti ne može na taj način. Ali, ne da se meni ulaziti sa, sa, sa gospođama u, u dubiozu i u, fizi, u fiziologiju, nego im jednostavno objasnim, drage moje žene, većina muškaraca u ovaj teretani gdje se sad nalazite i sad pogledamo krug ima ne 15 frajera oko mene, oni svi, ali svaki od njih je tu već sigurno godinu plus dana, neki po pet. Sa ogromno željom da se nabilda. Cilj da se nabildaju ko svinje, ali da budu ono konan barbari na steroidima. Znači, ono, govorimo da im je vrat do uši, kao ovo, i to im je jedina stvar koja ih interesira. Dobro? I koliko ih vidite prerobildenih, Niti jedan jedini to ne uspijeva, jer se ne hrane kako bi trebali, jer ne treniraju dovoljno intenzivno, jer ne nisu dovoljno, dovoljno konsistentni, ne spavaju dovoljno, nemaju genetske predispozicije ili ih načinno samo zaboli kifla, znači to su da se zabavaju, oni samo imaju ideju o tome da se njima to sviđa hrpa nekakvih ideja, hrpa nekakvih razloga. ja kažem ovoga, a oni actually za vas treniraju dosta intenzivnije. Ne znaš što sa ti žena pa ne možeš, nego ti si početnik. Ne? Tako da oni treniraju puno intenzivnije nego što ti sad treniraš. Rekao, ja, a pogledaj između ostalog i druge žene ovdje. Ne? I onda vidi jednu jedinu ženu. Mm. Doslovno se zapikne za jednu ženu. Kako je ovo svjetlost? Jel, šta se dešava? Uglavnom zapikne se za jednu ženu i kaže kao, a ne želim im odguzit cukona. Nećeš. Ono kao, zašto, kaj ste šava? Mm. <laughs> ti si joj ne tu guzicu. guzicu. Da, ja dođem i da ti komad, mm. ono, slab of ass, ono, 15 kila dupeta, ti znači, gizi giz, si giz glavom. Rek, ne, ne, ta žena je takva, ka, ta takva je došla, ono, mm. samo je zgubila 10 kila. Da viš kak je guzica zlela prije. <laughs> Rek, mm. I ovoga, i onda imaju ono kompletnu ideju u tome da ako prime utage, da će se naravno na billet. Ne, ne želim imati velike ruke, nemoj da radimo ruke. I ono radimo TRX veslanja za leđa. To su ruke. Ne, to su leđa. Ne, ne, ali to radim rukama. Rekao, pa moraš nečime me sve ti jebem, baš čim ćeš primiti se. Deadlift, ona, pazit, mi deadlift, a tu me bole ruke, opet smo radili ruke. Da, da. Da, moramo držati uteg giriju. Zanimljivo, u ali kad god radiš jedno od tisuću vježbi koje aktiviraju kor, ne, to nije dovoljno, ne hoću baš trbušnjake. Kužiš, to je vice versa, to je obrnuto. Da, da. Ne, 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 imaju, i to, to dolazi od svih tih starih nekakvih ono miskoncepcija i ideja o tome da će ono biti nekakvi na build builderi i da more raditi trbušnjake i da zapravo, ja mislim da je ona prokleta Jane Fonda ono fucking indoktrinirana ženama, ženama u glavi i da to ono, iako nisu možda ni bile rođene u to doba, ali ono, mora imati štucne i, i, ono, tanga one, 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 da, da, da onaj, i radit. Da. radit ovo, jer to je jedino što žene smiju raditi. I, za, i bez zajebancija, znači nije šala, Um, vidio sam prastaru reklamu, ne znam gdje naletio sam na to, nekakav prastar i studio za Pilates nešto iz 60-ih, 50-ih godina, gdje je doslovno priča da, kao it's not becoming, da, da, žene, kao it's not becoming da ti treniraš. Znaš, on nije lijepo vidjet da šta bi se sa vi trenirali imali mišiće, kao to je znači nije estetski lijepo, ne. Pa onda vi samo tu stojite i neka tamo platforma ih ono trese i ona tamo se nešto giba i to je kao njen jedini trening zapravo, jel? Ne se na to nalaziti. Tako da zapravo, zaista nešto vjerojatno u tome postoji. Znači ono, to, to, je, to je ono u, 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 urođeno u njih i boje se tih utega i boje se tog opterećenja i nemoj slučajno da radimo rukama, jer ću biti široka, bit ću ogromna, i koliko god ja pokušavam vrešnjavati, nemoj se bojati. I ono što sam na napravio, napravio i video. Rekao sam, dobro, ok, hoćeš iskreno, sad si debela. Imaš 45 kila previše, izgledaš grozno. Jer bolje biti, onda mišićeva ili žlundrasta sta na ovakak sad izgledaš. Ono otvoreno direktno. Izgledaš grozno. Evo, ja te ne bi tako štapićem. Znači, posvuda si se razljela. Sjediš na tom stolcu, ušao je u tebe. Doslovno. Znači, ti si se razila po mojoj dvorani. Ovo sad je bolje nego da ne Bog zamisli ima mišićave noge a sve mu jebem kak. Misliš znači, šta se dešava? Je to, koja je to ideja? Ono? neće se ni to desiti, nažalost, al kao onak, jer ovo bolje. Znači, to je moje glavno pitanje. I rekao, ne, nećeš se na od utega, nego ćeš se nabildati od ovog tu snikersa koji vidim da ti viri iz torbe. E, dakle. da. Ga jebeš. I sad treba ljudima objasniti koje su vježbe za, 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 za dobivanje masti, za gubitak masti, ili koje su vježbe za dobivanje bicepsa, ali ne znam čega, Liko ljudi, moje vježbe su se sve manje više iste. Mm. More or less, da, možemo se igrati sa programiranjem, neko će ići malo više do otkaza, neko neće, mada, mada čak, čak ću otvoreno reći ovdje, vježbe i program će biti za osobu koja želi dobiti na masi, govorimo o početnicima, Koži, ljudima, bit će gen, gotovo gen isti programi. su Znači, Gen Pop Fitness, znači ne govorimo o ljudima koji su ono nekakvi napredni vježbači, mm. to će biti program jebeno identičan. Mm. Simple, hinge, simple, squat, njihove varijacije, push, pull, carry, mm. core, eksplozivno nešto, tu i tamo neki kardio, bombica. Mm. Ono što radiš nakon tog treninga, kad izađeš iz dvorane, će razlikovati tebe koji mršaviš, tebe koji ono želiš iš, dobiti da. masu, i to. Kako ćeš ti živjeti ostalih 23 sata, a ne tih sat vremena u džimu, će definirati sve. Na to ja utjecaj nemam. Mogu te educirati, mogu ti pomoć, mogu ti se javiti na telefon, e, jesiš dero nisam, jesi, dobro, ali to će činiti razliku vježbe će biti identične. I tu ljudi isto imaju ideju koje su vježbe za noge, koje su da, vježbe da. za ovo, koje su vježbe za trbu. Nema ih, sve su iste. Nema raditi ovo poslije treninga. To je bitno. To je problem glavni i to je jako teško ljudima ubaciti u tu glavu. I eto da, činjenica je, boje se utega, ne žele ih dizati i imaju, pazi pa, šta ja moram raditi i nije za jebancije. Moram im skrivat utege. Imam male crne utege, one one male, po dvije i po kilo. A, po skrivaš sati, ih da uzmu teži, jer taj im nikakve koristi. E, ne, ne nego kak je kod mene u džimu dosta mrak, mislim, tak jednostavno neki ono mood da, da je račnije, oga da, džir, i onda kako ono pljusnem, ne znam, na deadliftim staviš ono 30 kila, rade već 5 godina s 30 kila, i onda ni ne vidi da sam im bubnuo još dvije ono 500 sa strane, one male, jer su potpuno crne, nemaju brojeva, nemaju ništa, mm. i diže žena, napravi 10 ponavljanja, četiri serije, ono, samo tako. I onda na zadnjoj seriji skuži, valjda, znaš ono, neke tam kopa i skuži, pa ovo je 40 kila, ja rekao, da, pa ja to ne mogu, rekao, evidentno jebeno možeš. Jel ti moram nacrtati na papir I drugi put, nakon što smo skužili da mogu iza 40 kila, evo ti nje drugi put Znamo, meni se činilo da je mene zadnji put umalo zatezalo od toga. <laughs> da, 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 da. Nije ona sigurna, znaš. Nju je za... Ona je i sebe uvjerila da je u jednom zatezalo drugi dan jer je ona dizala četrdeset kila, jer je slučajno skužila. A da ti ne pričam koliko puta nisu skužili. Znači, moraš ih muljati lave da bi dizali. Ne da mi se to radi. Ja pa kad ti kažem dići četrdeset kila, znam da možeš dići četrdeset kila, digni 40 četrdeset kila. Mislim u čemu mm. je fucking problem. Ono generalna ideja progresivnog opterećenja, ne možete to njima objasnit. Ja bi se samo zatezala. ne, ne. A, te za tezanje. A šta znači za tezanje? E, Meni je super, isto, jedna klijentica bivša, e, bilo vjerujem da se prenabildala. Jer joj je rame bilo malo veće, znaš. I sad nije, mislim, ok, rame joj je bilo malo veće, ali najveće težine koje je dizala su bile dvije, bu, bile dvije bučice po četiri kile u svakoj ruci. Mm -hmm. Rameni potisak, military pres sa osam kila ukupno. Ja sam joj pokušao na jedan fini način, nisam ovako direktan kod ti, ali na fini način sam rekao da, gle, dobila si malo u ramenima, ali da se ne lažemo, dobila si guzicu, visiti malo tu dolje na tricepsu koža, dobila si šlaufić, oprosti, ali to nisi dobila od bučica od 4 kila, to se dobila zbog ova 23 sata preostala. Kak ti to meni možeš reći? Pa rekao, tako što je istina. Ono, objektivno nisi se nabildala i gotovo ode. Ali nekad sam... Mm -hmm. Nekad sam žalio za takvim ljudima jer želim svakom pomoć, ali on sam skužio, gle stari, ne vrijedi, 80-20, znaš ono, radi 20% klijenata koji će se uvrijediti na istinu, ono, ne želim izgubiti 80% živaca. Otkantam tih 20 i ne plaćam za njima, sretan sam da odu i imam mir, ono, zen u glavi sa ovima koji, koji imaju, ono, ajmo reći, razuma, koji su razumni. Ne možeš imati pomoć, nisi ti za sve nisi, neki se ne daju pomoć, neko će morati daći drugačiju osobu da vam pomogne, drugačiji pristup, ne možeš ti isto imati sve pristupe, nisi ti jebata mm. -hmm. isto ona da imaš 14 lica. Ne? Jednostavno ne možeš dugoročno funkcionirati s ljudima koji, jer s kojima evidentno nisi kompatibilan. Ne? Me i nije jasno, ti možeš imati klijenta dvije godine kojeg apsolutno ne možeš smisliti on tebe ne može smisliti. Mislim, kako je to mm. -hmm. čudnova to varijanta? Mislim, ko je to ono, ne da mi se, to imam previše godina za takva sranja. Ako si ne pašemo, ja ću te ili probati delegirati nekome drugome ili ću, mislim, da, uzdajam, ono, super je kad svi, ono, da, kužim kad si ti počeo, tek pa sad tebi trebalo ovo je to, je, ja sam isto sa svačime, s njime radio, ali, ovoga, moj mir je prvo i osnovna stvar, moji neki postulati funkcioniranja i rada će biti takvi kakvi su i oni ti ih promijeniti neću. ja se mogu tebi prilagoditi, kad vidim kakva si ti osoba, našo neko se malo više vrijeđa na ovo, neko je jasne, jasne. Neko Ne, moramo natak, biti okay, fleksibilni, se... moraš biti malo Fleksibilna sam, ja, nisam sad ja isto kreten, jebe ga, mm. pa ću ja u glavu. Ok, hužiš s kim imaš posla i pristupaš mrvicu drugačije. Međutim, dugoročno, ako si kompletno nekompatibilni, to mora doći na, na, svoje. Ne? I onda tu pati, pati kvaliteta rada na kraju dana i neće te ništa napraviti, pa je bolje doma delegiraš tu osobu nekom s kojim bolje funkcionirati. Ono, jebate ti hiljadu kuna dvi, ili dvije ili petsto ili 200 nije bitno koliko je. E, M što toj osobi ti nećeš pomoć i ti sebi stvaraš zapravo negativnu reklamu, em što ćeš se iznervirat, je li bilo vrijedno tih novaca? Nije. Delegiraj nekome koji misliš da će biti bolje. Vrlo jednostavno. Možda će se oni naći, možda će toj osobi neko pomoć i na kraju dana ti ćeš ispod herojne. Tako da... Daj je li imaš neko obećanje, onaj promis, znaš ono, selling proposition za svoje klijente? Ja ću te reći moj, ja imam. Moj ti sljedeći. Ljudi, ako kod mene ste došli skinut kile, možete se odmah okrenuti. To ne ovisi o meni, to ovisi o vama. Kod mene, ono što vam ja mogu garantirati je da ćete postati snažniji, zdraviji, da ćete se puno bolje osjećati do vlastitoj koži, da ćete imati bolju posturu, da ćete imati više energije, to vam mogu obećati. I to ćete kod mene dobiti. Ali vam ne mogu obećati, niti želim obećati, jer na to nemam skoro nikakve utjece, osim davanja savjeta i smjernica, to hoćete vi izmršaviti. I moram priznati da što su ljudi stari to bolje to prihvaćaju. Uh, I drago mi je da su svjetski neki autoriteti počeli pisati upravo fitnessu kao glavnoj poluzi zdravlja. Nevezano, naravno da je dobro ne imati više kilograma, ali pretila osoba koja trenira i pretila osoba koja ne trenira su vis-a-vis -vis zdravlja, potpuno različite osobe, bez obzira što imaju isti body fat index apsolutno apsolutno uh, to su pravo da do, dobro to, to se super ovoga složi u priču uh, i upravo si ja, ja to tako mislim i ja to pokušavam tako ljudima na lijep način objasniti da ljudi svi dođu to što kažeš ja bi izgubio 20.000 ja, ok, super ja te mogu naučiti kako da vježbaš i mogu da savjet to je to kraj priče hmm. uh, nemam nikakav selen, taj na taj način i ono što jedino sam nekako kroz gabanci možda prošlo Uh, je ono kao, I'm not a fucking cheerleader. Znači, doslovno, ako želiš nekog da te motivira i lupa u guzicu konstantno, i da ti govori, je, bravo, good job, good job. Uh, ne, ja ti mogu pokazati kako stvari funkcioniraju. Ovako izgleda mm -hmm. ja ću biti kaj tebe ako treba tri sata, tri sata ponovno i ponovno i ponovno, Malo po malo popravljaj tehniku mm. i govorit ću ti kad je vrijeme da dižemo kilažu i jebacu ti materiju ako si bio glup, i to je to. Uh, međutim, ako ćeš očekivati da ja stojim pored tebe i vićem ti na uho, još jedan, još jedan, možeš <laughs> još jedan, to nisam ja. Uh, ako trebaš cheerleadera, uzmeš si fucking cheerleadera, ja sam trener. Dakle, ja se razumijem u pokret ja se razumijem u anatomiju, ja mogu prepoznati šta tebi ne valja i šta tebi treba i ja ću probati tome podučiti, ja podučavam ljude, jel? tu staje moja mogućnost. Mogu te savjetovati savjet u pitanju prehrane, jer ja nisam nutricionist. Ja jesam završio Precision Nutrition, međutim, to ne znači da sam ja nutricionist, to samo znači da, da sam potrošio tisuću dolara. Ne, znači to puno, znači to puno, znači da imaš ne, ne, puno dobra, znanja, dobra, ali ja razumiš što domače, hoćeš reći. Da. Ne miješaš se u struku ljudima koji su magistrirali, ali da, ne, doktorirali, da. Ne pišem razumijem. prehrane nikome, ne kažem mora. Ja ti kažem savjete, što mislim da je dobro za tebe, ali pogotovo kad god je nekakva i ole, ozbiljnija situacija, bacam ovoga, delegiram na, na ljude uh, koji se time bave i koji su u tome stručni, jel? Um, I tako da zapravo na nemam nikakav selling point, nego jednostavno da, pokušavam ljudima objasniti što je bio jedan video TikToku, nije sve u tim fucking kilama. To je totalno na tebi. Ja ti mogu pomoći. Ja te čak mogu izmotivirati. I meni nije problem tebi poslati poruku. Jednom dnevno hmm. reći daj lik. Gledaj, ej, si pojao, nisi pojao, jesi otišao hodat. Znači on, nije mi to problem. Um, naći se s tobom popit kao Ti s tobom trčati u maksimir. Fakat nije bad ali um, generalna ideja je da sam ja trener i ja podučavam tebi kako da treniraš. Gibaš se na što bezbolniji način. Znači ti si došao sa nekom boli u leđima, u nečemu, mi smo vježbali, nešto smo postigli, tebe više ne boli, ti se možeš slobodno kretati i ti sad napokon možeš uživati u svom planiranju mm. koje te je tebi bilo super. That's my job. Super, ciljeni činjenica dolaze ljudi koji žele smišavaju 30 kila. That's also my job. Ja ću to isto se trujiti u tome, ali ti ljudi teško percipiraju Znaš koliko mi je super e, kad ljudi dođu i kao koliko sam izgubio kalorija na ovom treningu. I sad, s obzirom da su oni satovi manje više notorno pogrešni i, mm. i kardio sprave su isto tako pogrešne, ali čisto volim im dati uspore, stavim ih na airbike, sjednite na airbike, ajde jedna pravi 50 kalorije. I onda to traje, ono su sedam dana i oni umru i, umru, i, da je, da je. i žele umri, povraćat odvratno je. I onda se jaše dolje i kao onak, Isuse Hriste, sad ja uopće nemam pojma koliko je airbike točno nije, vrlo vjerojatno nije, ali ono, in the ballpark, možemo reći da je. I rekao, evo, i sve ti meni reci koliko ima jedna pizza kalorija. Dakle, mm. 1357 kalorija. I rekao, ovo moraš voziti 1357 kalorija da bi ovo smršavila. Da bi ovo ga Tu je ja, neko, koristim, jel, proste, ja koristim, jel, prosto, ja koristim one male 80 gramske čokoladice, one kakve smo u kuklinci nekad jeli, bile su 100. Aha. Znači, to je cca 400, ovisi čime, 400 kalorija. Znači, osam ovih mukotrpnih uh, Uh, mučenje sesija moraju proći za ono jednu malo fucking čokoladicu. da, da, Kuš, da ono. Da da, da. Da, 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 I onda jednak, ljudi, to je dosta bitno da razumiju kao ne možete out train a bad diet. Absolut. Znači ne možeš jest užasno, pogrešno i previše i očekiva da ćeš sa svojih 4, 3, 2, 5 treninga tjedno napraviti nešto puno. Ali, slažem se s tobom, ako si ti odlučio je loše i ima 15 kg previše, don't fucking care, ali se gibat garantiram ti da činiš jako, jako dobru stvar za svoje tijelo i za svoje zdravlje. Psihičko zdravlje, fizičko zdravlje i to što si rekao u početku, da nije ista stvar svako koji ima 20 kila previše koji ne vježba i koji ima 20 kila previše i vježba, ova je definitivno zdravija osoba. Činjeni su stanje i to je znanstveno dokazano već mnogo, mnogo, mnogo puta i to što kažeš, puno, puno ljudi sad počelo pričati o tome. I taj TikTok video ima jako veliki rič. Mm. I tu su neki ljudi popizdili isto malo, da što su sašli prozvani, jer mislim da sad tu pak popizdili ljudi kao, a ja vježbam, vi imam rezultate, šta sad ti si meni rekao da treba, nema smisla da, da ljudi potrebe da, no, ja. da. imaš rezultate. Opet gledaju u apsolutama. Nisam ti rekao apsolutno, super, Bog te blagoslovio, vježbaš, vidi se, kudos for fucking you, kompletni idiote, slušaš šta pričam. Nego ti hoću reći, ono, totalno uspiju fulat ideju videa. Ideja videa je ja, ja, bila... Ja, fulaju, ljudi, jako fulaju. Da, to se slažem. I stalno isto moraš... Ideja videa je bila da je ono fucking... Eh, nemojte odustati ako niste zgubili tri kile, nego nastavite dalje, jer postoji hrpetina drugih dobrobiti tijelosnog gibanja. Ono, milioni dokazanih. I nisam ih spomenuo, sam ih ono 0,3% sam ti spomenuo. I, I ono, najšturije što mogu, rekao sam ti, za psihičko zdravlje, anksioznost, depresija, eh, ne znam šta. Kardovaskularni, i svi mogući sustavi. Sam sam ono, napomenuo kratko negdje neke stvari i onak, super je vježbat ljudi, jebote što imaš 10 kila previše, ok, radi na tome, ako želiš, ali nemoj stat ako je to i dalje tako. Odmah su ljudi se odislavili kao ako nemaš nekakvu promjenu u roku, tri mjeseca nisi dobro radio, džabe si trenirao, e upravo to želimo iskorijeniti. Ja želim iskorijeniti mišljenje ljudi da si džabe trenirao ako i dalje imaš 10 kila previše. 10 kila previše si zajedno u kuhnji, 23 sata dnevno. Ali evo, da ću ti primjer, da da ću dnevno, ti primjer koji da dajem ljudima boks. u džimu. Uvijek ti navodim dva sportaša, Daniel Cormier i Andy Ruiz. Obojcu su bili svjetski prvaci, jedan u MMA-u, jedan u boksu. Dakle, to su praščići. Ali praščići koji su Dakle, monstrumi, to su sotone koliko su to sposobni ljudi. To su ljudi koji triraju tri puta dnevno po sati pol. To je to je bolesno. Dakle, to su atlete fantastični, ali izgledaju kao lokalni cugeri iz Birca. Zašto? Da. Zato jer puno jedu. Jesu li oni manje zdravi od nekog žgoljavca koji puši cigarete ima ima 75 kila ali mršav, pa zdravi su 82 puta od njih, od njega. I to ljudima navodim kao primjer da ne treba odustat od treninga, od zdravog živ... Ne, jebiš trening. Ne, evo sad sam prvi put u podcastu spomenuo neku, neku šporku rič. Morat ću to editirati. E, Šalim se, naravno da neću. Znači, Odi na sljeme, šeći, šeći po parku, opet će ti mm -hmm. koristi, makar grama ne skinuo. Naravno da je najbolje jedno i drugo, ali ne treba odustati tako kile ne padaju. A, e, idealno, ajmo se vratiti da... malo na zabavu, na zabavne treninge. Dotakli smo se toga prije sat vremena. E, događa se Svima vjerojatno da ljudi kažu čekaj, zašto opet danas radimo sklekove? Zašto radimo čuće iskorak. Uh, I onda u, u onom nažalost, taj dio uh, nisam to nam je ono na na internet, ali vidimo ga ponoviti. Mm -hmm. mislim da ste čak rekao u video, to mi je najdraži video taj. Ono gle, ako se želiš zabavljati ovdje u park Kod mene dođe ostvariti <laughs> rezultat, a ne ono se zabavljati. Ajde molite malo. Kako pom... gle a opet s druge strane moramo nekako ih animirati da im nije tlaka ići na trening. Kako to yeah. pomiriti? Yeah. Znači, gledaj. moja prva ideja, imam, imam tu i sve isto, to su mi dvije podvojene ideje u glavi. Znači, ok, činjenica da nešto što radiš bi trebalo biti donekle zabavno. Ok, znači teško da će ti nešto što ti je užasno naporno, užasno dosadno i nikako stimulirajuće, da će ti to biti, da znači, će to samo tako ući u naviku, to je teško. I sad mi očekujemo tih ljudi, opa, mikrofon mi je odpo. i mi očekujemo od tih ljudi da ovoga rade nešto što im je protuprirodno, nešto što nisu radili godinama, što im je totalno čudno, jednak ne, ne mogu ovoga, se samo tako prešaltati na to i da je to jednostavno tako mora biti i ti ćeš to zavoljeti samo radi dok ti to ne prođe u naviku. To je vrlo teško se očekivati. Oni moraju imati nekakav stimulans, nešto ih mora vući tamo. Jel? Znači, uh, to je jedna stavka. Druga stavka, opet ne mogu im davati treninge koji se njih, koji njih vesele, jer nećemo dobiti ono što trebamo dobiti. Znači, ne mogu konstantno mijenjati te treninge. Mogu ja, odem na Instagram, nađem 257 tisuća varijanti plenka i ja ću tebi svaki put dati drugi. Ali ti nisi zaslužio tu varijantu. Ne mm -hmm. zato što sam ja zao ili si ti u kazni, nego jednostavno ne možeš je izvesti kako spada. Trebaš je naučiti. Ne možeš postati dobar u nečemu što radiš jako rijetko. To je moja teorija. Znači, vrlo jednostavno. Zašto radimo fucking svaki put neku varijantu čučnju? Jer želim da postaneš dobar ili dobra u čučnju. jel tako? Znači, što češće nešto radiš, ako je nešto bitno, mislim da je Pavel Cacunen rekao, radi to fucking svaki dan. Mm -hmm. Znači, ono, drži se toga, drži se osnova svaki dan. I ja želim da kor mojih vježbi bude osnove, temeljni obrazci kretanja. Znači, to moramo prolaziti svaki dan. Ja kad programiram treninge, ja ih uvijek slažem na taj način. Hip, knee, dominant, jel? Znači, hip, dominant, ni dominant, uh, vertical push, horizontal push, pull, jel, te varijante i onda sad unilateralno, bilateralno, mm. individualno s obzirom na potrebe, želje, bla, bla, bla. I onda ljudi tu naravno grunu, e pa radili smo slajkove prošli tjedan. da i. Kao, pa, to je bilo onako u srijedu, rekao, Koj dan koji danas dan, ponedljak, koji ti kurac, ti radi slajkove, pa normalno si ih radi. Rekao, ja ih radim svaki dan isti <laughs> kurac, radim stalno iste vježbe, imam istih osam vježbi već sedam godina. Kao, čemu je fucking problem? I zato sam jači tebe, mm. jer sam dobar u onom što trebam biti dobar. I tu i tamo se začinim s nečim što mi je fora. Znači ono, da, odradi bazu koja je možda dosadna, ali moraš postati bolji u njoj, i onda si dodaj sprinkles on top, ove gluposti koje te rasjele. Aj tu malo trbošnjaka, aj tu malo ovih, malo tu, i kad zaslužiš, ja ću ti promijeniti. Stojim u plenku već peti trening, rekao pa da, ali ne možeš stajati u plenku, stojiš u plenku sa povišenjem, kad ćeš zaslužiti, prvo ćeš se spustiti u plenku sa nižim povišenjem, nakon toga ćeš se spustiti u plenku na pod i tek onda možeš početi razmišljati o plenku u nekakvom dinamičnom gdje ćeš izgubiti našu ono ravnotežu ili nešto, mm -hmm. Al, ti nisi frenda, još dva mjeseca nisi od toga, tebi je sad već dosta plenkanja, a ne možeš stajati 10 sekundi u plenku u poziciji koju ja zahtijevam od tebe i disati. Znaš ono, i tu ljudi malo grobaju, znam, ok, i sve je to zajebano, znači s njima treba razgovarati mirno, što ja ba, baš i ne mogu, ne? Radili smo čučnjeve prošli put, mislim, mi se mišlim, pogledaj preko njih, smo iskorake, pa to je ista stvar. No, ne? nije. Kada, mislim, da, i sad ja njima objašnjavam, ali da, mora biti, mislim, nešto ti je za koljene, nešto ti je za kukove, ja njima to mm -hmm. objasnim, pa dobro da je neku drugu vježbu znam, ali šta, mislim, imamo čućanje, imamo iskorak, imamo step-up, imamo iskorak unazad, bočni iskorak, mislim, ali to planiram sve kroz tjedan i inak, mislim, pa ne mogu ti dan, mislim, ne razumijem, mogu ti zamijeniti dan za dan, ali nema nekog mm. smisla. I onda kad im objasniš, ok, već ja, njih to manje više prihvati. Mislim da ih manje više uhvate, znaš kako je, dođu na drkanje na trening, ne da im se doći to begin with, taj dan, i onda taj dan baš budu jako naporni i baš a to smo da, da, da. znaš. A tipa drugi tjedan, kad nije toliko nadrkan ili nadrkana, onda onak vidi tu istu vježbu i kao, ok, super, super. znaš, dobro mm. Tako da mislim da je to, ali se slažem isto tako da, znači ono, da, prvo držati se osnova, jer ako bi nečem trebaš biti bolji, onda se jednostavno moraš to raditi često. Tako da, ono, osnove su tu i ja se toga apsolutno držim i ako se neko s tim ne slaže, može znači iz moje vorane. Osnovne vježbe su primarne i uvijek će biti primarne. Kraj priče. Ako ćeš postati jači, bolji, seksipilniji, brži, e, mršaviji, radit ćeš osnovnih ono, deset vježbi. Prihvati to. Da, mislim da je to. Instagram. Dat... Je, Mislim da je to Instagram da. odigrao loše, lošu ulogu, jer ono, ljudi je. vide poznat fitness modele koji su, by the way, 20 godina u sportu, na mm -hmm. su nisu šprice, našpriceni svim svačim, i muški i ženske, rade da, top da, neke seksi vježbe, i onda ljudi kažu, gle, ja bi to, puknut će ti kičma na pola ako kreniš to raditi. Da. Ne, ovo je dosadno, čuće. Uh, tomo? I onda pas... radi taj neki novi plant, bole me leđa. Ja reklam, da, da, da. da, da. da, da. Mislim, ja, dao sam ti, ok, sad prestane biti glupa i rađeš što ti rekao. Ljudi, prije nego vas raz, razljutim jako sve e, sa zadnjim pitanjem, zbog koje ćete svi otpratiti, aj najprije da zapratite pa poslije lako otpratite tu dolje subscribe button, ništa vas ne košta meni pomaže, dobijat ćete obaviste kada izlaze nove epizode, bit će mi jako drago da zapratite mene, a dole malo niže u opisu videa, trening spot na Instagramu, trener priča ovo sve što je Tomu ispričao sada na još jedan ono, ima hrpu tema, nažalost trebalo bi nam šest ovakvih podcasta da sve pokrijemo, e, vjerojatno ćemo napraviti volume 3. Ljudi, subscribe, zapratite Tomeka, zapratite i podcast i hvala vam na tome. I da, by the way, nemojte biti sremežljivi, pričali smo TikTok, Instagram, razlika, I napišite komentar, napišite ako se s nečim ne slažete, postavite pitanje neko za Tomislava ili za mene, dolje u komentari ispod videa, vrlo rado ćemo odgovoriti. E, Tomo, joj, pobjeglo mi je predzadnje pitanje, predzadnje pitanje mi je pobjeglo, ali nije zadnje. Ajde postavit ću zadnje ovo. Ovo zadnje Ajde. ću ti postavit s kojim sam htio, s kojim ću zapravo razljutiti mnoge. Jer opet Ajde. je to ono, svi će se osjetiti uvrijeđeni. Jer kao šta ti mene Neka. gledaš i šta ti mene diraš. Neka. Ja ti toliko rijetko idem u trgovačke centre uh, i to koliko idem, to je previše. To je jedno do dva puta godišnje kad moram voziti ženu, djecu i onda ono, zbrišem negdje na kavu i, i ono, pogledaš malo ljude i to. Jedna hmm. stvar koja me Pazi, ja nisam maneken, ti nisi maneken, ali treniramo, bavimo se sobom, jesmo, e, jesmo, pardon, ti jesi. <laughs> uh, tru, trudimo, se, trudimo se biti aktivni, trudimo se konkretno zdravo jest dobro spavati i tako dalje. I vidim da ni ti ni ja nešto nismo opterećeni nekakvim statusnim ne simbolima, ne vozimo tesle, BMW, ne, ne nosimo neku skupu robu i tako dalje. I onda vidim ljude koji na sebi moram čak biti malo grupa reći da dosta, da možda čak žene prevladavaju u tom segmentu, ali ima i naravno i muškaraca. E, odjeća od 5000 kuna, cipele od 2000 kuna, torbica neka od 8000 kuna. I onda vidiš, sad govorim, naravno ne govorim o konkretno osobi, govorimo o... o I onda dođete takva osoba na trening i kaže, pitate koliko je, ne znam, privatni trening ili mjesec dana, ti kažeš, ne znam, bubnuću 300-400 kuna, uke, toliko puno. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. U prilog ja. tome, u prilog tome da je trening skup pod navodnicima, ću reći jednu stvar. Evo, moje šišanje je u zadnjih dvije godine poskupilo ravno četiri puta. A tvoj i moj trening mislim da jednako sada koštaju i od naših većine kolega jednako koliko su koštali prije 7-8 godina. Govorim u kunama, sada u eurima. Jer ja. ljudima ja. su trenizi skupi, Zdrava hrana im je skupa, mislim ono šta je skupo u, u, ono, u glavici zelja ili u, u, u brokuli, ali im nije skupo dakle, te neke unutrašnje nesigurnosti prekrivat sa brendovima, iPhone-ima od 10-12 tisuća kuna. Ne znam, nisi psiholog, nisi direktor svemira, nisi, nisi ne znam, ali htio bih čuti tvoje mišljenje za, što je to u ljudskoj prirodi, da su nam neke izuzetno bitne stvari skupe, poput edukacije, poput treninga, poput pravilne prehrane, a stvari kojima prikrivamo vlastite nesigurnosti koliko god da košti to nam nije skupo. Opet ću ti se vratiti na ono što smo pričali nekako u startu. Shortcuts. Hmm. To je shortcut. Znači, to je po meni čisti shortcut. Vrlo jednostavno. Znači, ti zapravo ćeš dobiti novu frizuru, noktiće, preplanulo tijelo, preplanulo ten za određen svotu novaca, to će se sve vani vidjeti, znači to će se prvo vidjeti na osobi ako ima nokte, ako ima frizuru, ako ima namazano ili nešto, novu bundu, novu jaknu, prekrasne tenesice, šajnje bmw to je ono što se vidi na vani. I tu ime ona može ili on može pokazati svoj nekakav status, pazi da, da drži do sebe, da je njegovan, da je njegovana, da je nekakva osoba sa nekakvim socioekonomskim statusom, jel? Ona ili on će moći prekrit škembu sa nekakvim obućom ili odjećom, odnosno sa odjećom, jel? moći će prekriti e, bokove, moći će prekriti celulit jer se to ne vidi, znači ono hrpu stvari, stavit će puša broja pa će se vidjeti da to sve nije razlilo se posvuda, znači ono postoji hrpa tih stvari koje će prekriti ovo. Plus, dugoročan je proces, mukotrpan je i zahtijeva kompletnu promjenu načina života i kompletnu promjenu paradigme. Dakle, ne možeš više visiti po kavama šest sati dnevno, ne možeš pušiti dvije kutije cigareta dnevno, ne možeš lokat non stop, jest čips i gledat fucking Netflix, nego ćeš morat tići hodat u šumu, nego ćeš morat doći svaki dan u teretanu gdje ću te jazlo stavljati, nego ćeš morat popit čašu vode umjesto petu kavu. Znači, ono, moraš kompletno promijeniti svoj život. Ljudi se uljuljaju u neki svoj način života, imaju neke svoje navike. Ja sam prvi rob navika, ono, kužim to po sebi, imaju tu svoju naviku, neki put čak ne bi ni rekao da ni ne žele, možda i žele, ali ta njihova navika je toliko jaka da je njima zapravo veća neugoda izbaciti se iz tog svog konfora, nego možda napraviti samo taj trening ili, ili napraviti taj džus ili napraviti što neku promjenu, nego je stvarno navika je tu, aj, to imam tu, pa sad ću to napraviti. Ljudi se ne, možu, ne mogu izbaciti iz zone konfora i taj, kad, ti ja, njima kažeš, gledaj, ali ovo je tvoje putovanje koje će trajati od sad, pa nadam se do kraja života, ili ono, barem što duže, znači ono, opet pravim, nije sprint nego je maraton, znači želimo da budeš zdravija osoba, želimo da se bolje psihički osjećaš, želimo da ti libido bude bolji, da bolje spavaš, da imaš više energije, da se možeš pozabaviti sa fendojima, djecom, unucima, bilo kime, izgledat ćeš bolje, ali nećeš izgledat bolje za tri mjeseca, niti za šest, izgledat ćeš bolje možda eventualno za sedam, osam, deset, godinu i pol, dvije, Razumiješ? Ali dugoročno mijenjaš stvari koje će te činiti da dugovječno, bit ćeš dugovječnija osoba i, i, duže ćeš izgledat bolje. Znaš ono, samo moraš doći do toga, moraš se pokrenuti, moraš stvoriti naviku da bi Niko više nema vremena za stvarati naviku. Niko nema vremena za odlaziti u teretanu, niko nema vremena za otići sat vremena u šetnju, niko nema vremena za planinarit, nego imaju vremena za drkat kurac i gledat Netflix i scrollat po internetu, to je živa istina, i onda šta će prvo napraviti, otići napravit će napraviti si nokte i frizuricu novu, kupit će si novi parfem, jer se to prvo vidi. I za nje će ostati trag mirisa ili iza njega, nije bitno, znači nema veze samo sa ženama, jel? Ja? Ista je stvar sa frajerima, znači kupit će si novi telefon i novog BMW-a i on se je složio, kožno jakno će prekriti to što je izgleda katastrofalno loše, sa 40 godina izgledaš kao neko koji ima ono tijelo 60-godišnjaka, ono grozno, i onda mi je, mislim, između ostalog pokazali da vrlo, vrlo vjerojatno nisi ni baš petrano zdrava osoba. Pa se pitan da ćeš biti za 20 godina. I mislim da moramo ih preplašiti na neki način ako ih želimo pridobiti. Nego, ne govorimo ovdje o zaradi, nego ako ih želimo prebaciti na to da počnu razmišljati o tome koliko je tjelosno vježbanje, ni bilo koji je oblik tjelesnog vježbanja bitno. I koliko je zapravo podizanje utega i tjelesnog vježbanje sa optrećenjem jako bitno. Pogotovo za žene koje ih se prve boje. Mm. I mislim da ih oni treba jednostavno uplašiti s tim. Moramo početi pričati o bolestima puno, puno, puno agresivnije koje se mogu prevenirati. I onda će se uvijek naći neki manje koji će da, moj dedo je trenirao tam dole e, svak dan i onda opet umro. A jebote. Ono da, tamo, da, karano, da, Nisam ti rekao da ću te izliječiti, jebote mm. od raka, nego ti govorim da postoji hrpetina stanja i bolesti koji se mogu prevenirati. Da druga stvar, kaj ti nije više dosadno sa svojih ono 40 godina da izgledaš fat fucking blob. Ma i da se jo, je osjećaš očinno, da. I sjećaš se, kad se pogledaš u ogledalo, pa ti nije dosta tog sranja. Jel, moraš svaki put kupovat, e, moraš svaki put vezati ono majicu oko guzice da se ne vidi kad hodaš po špici. Pa riješi to, ali kuš što se ne može riješiti na brzinu. Ali ajmo na taj financijski aspekt. Prizure. Moram dati kontekst, meni je taj financijski dio od fitnesa, ja imam srećom ono, Ameri kažu, multiple income streams, Ovoga, tako da mi taj udio fitnesa u mojim prihodima je sve manji i vjerojatno kroz par mjeseci će mi postati toliko nebitan da ću ga ovo nastaviti raditi samo zato jer volim, a ne zato jer mi treba. Tako da ne pitam zbog tako sebe. Pitam, okay, da, ma, još ja mi uh, Ovoga, želi zapravo, zanima me ovako, recimo nek danas cigarete poskupe sa 30 na 50 kuna. koji će nastaviti posto... Tako je. A ako ti digniš trening sa 300 na 500, koliko ljudi će odustati? Odustat će ih puno, da. Zato što jednostavno da, taj financijski aspekt, to je opet povezujem s tim. Zato što jedva su se Uopće natjerali doći tu u ds -u, i sad si im ti to još poskupio. Ne vide, ne, ne mogu... Ne, ne, ne mogu vide instant ima, benefit. Ali ne vide instant benefit toga i ne vide rezultate Brzo i ne vide koja je vrijednost koju oni dobivaju za taj svoj novac. Oni često puta ne vide vrijednost trenera. Znači ne principiraju, kad ljudi dođu kod mene, zašto je kod mene skupo. Skuplje nego kad pogledaš sad, ako gledaš standardne šlonarine, znači standardne članarine. su, mada sad više nisam ja najskuplji, evo te standardne šlonarine su narasle ono, za 30%, 40%, i onda kad ti pogledaš, se pa to je skupo. Znam ženo, ali ti dobiješ mene. Znači, ja sam pored tebe cijelo vrijeme, tu je grupa od četvro, 5 ljudi, moj sistem rade da će imamo pet, šest, sedam ljudi i svako ima svoj trening i ja bauljam oko njih i ispravljam slažem, jel? Nije ono svi rade isto. Da, da. Ovog, reko, dobija si mene, dobila si plan, program treninga koji je rađen pod tebi. Prvi trening tvoj je bio potpuno individualan trening u trajanju od sati pol, koji ti niko nije naplatio, koji si dobila da ja vidim stanje tvoje, mm -hmm. kako se funkcionira i šta ćemo s tobom, kako ćemo. Odvarili smo konzultacije, poslušao sam te, složili smo plan i ja sam ti ga ispisao na ploču i odvojio za rukicu i stavio te tu i ja te vodim, jel? Kad si nešto samostalni, nakon toga te puštam i dalje ti pišem trening, ali te puštam da budeš samostalni pa samo te konzultiram po i dalje ne vide benefit toga. Šta će meni sad to, zato bi ja to platio? I Imam YouTube, pa ću radi doma, da. Da, ali onda nakon tri mjeseca dođe kaže, a onda sam ušla u dvoranu i onda gledam sve te sprave i ne znam šta bi s njima. Pa normalno, that's why I'm fucking here, dude, kao zato me plaćaš. Ne plaćaš ti moje vrijeme da ti ja brojim sedam ponavljanja. Mm -hmm. Plaćaš moje znanje. Znači, to je poanta. Ja znam šta trebaš raditi. Ja ne znam šta treba raditi. Da, znam ja. Give me the fucking money and I'll fucking show you. Mm -hmm. često puta imaju ideju još uvijek kao, opće nemaju ideju u tome da treneri žive od tog novaca, da je to moj pravi posao. Došao mm hmm kao, a šta ti još radiš u storak? Ništa, ja sam trener, to je moj posao, ja sam studirao za to, ja se educiram svakodnevno za to, that's my fucking passion na kraju dana, otvorio sam gym i živim od toga i to je moj glavni izvor prihoda. Kada. ok, imam strane neke edukacije, pa ovo, pa ono, ali i dalje je vezano za struku, rekao, to je moj posao. I onda kad ja kažem dižem cijene, zašto? Zato što sve je poskupilo. Mm. Inflacija je, euro, sto stvari. Najam, struja, je otišlo gore. Sve mi je da? skuplje. Da. Ja rekao, ja isto moram platiti te stvari. Ne? Ljudi se ovrijede. Ali mislim da je generalna ideja što da, odgoda gratifikacije. Znači, mm. oni jednostavno nemaju žele instant rješenja koja jednostavno ne mogu dobiti a činjenica je da smo sve više i više u ono u svijetu instant rješenja da, da. i razumijem i ja se često puta povodim za time međutim jednostavno to ne mogu dobiti ja. i to zato ne vidim da vrijednost sve jasno je mislim miče? da si pogodi u srži to je to odgođena gratifikacija versus instant povučeš dimo sjećaš se bolje i to ti više to vrijedi to. nego, nego bit i, i on to će te, ono nije toliko skupo bit ćeš sretna bit ćeš dobra volje i doviđenja ne e nećeš ovu... se ući. treba potruditi. da, da. <laughs> Domek Uh, za danas to bi bilo to. Uh, hvala Dobro. ti puno uživancija živancija koji svaki put uživao sam i zadnji put kad nas je internet zezo, to i ja snimljeno, ali možda neke blopere izbacim van jednog dana u svoje odobrenje, ali neka ne. Nastavi, sa se TikTokom ljudi zapratite Tomeka na TikToku predobro je, predobro, mislim. Ako ako vas ne smeta istina, ako ne želite slušati lijepe laži nego Istino, ali na jedan humorističan i direktan način svakako ga zapratite. Ovi četiri tisuća ljudi koji su ga zapratili u tri mjeseca ne prate ga zato jer je najljepši na svijetu. Nije loš, ali nije ne najljepši. Prate ga zato jer dobivaju neku, neko znanje i neku korist od njega. Zapratite ga vi, subscribe na Superhuman Life, rokajte komentare ispod ako imate nešto pitanja. Hvala puno na gledanju i gledamo sve već iduću srijedu. Tomo, hvala ti još jedno puno. Drž se, čujemo hvala se, vidimo na, pozivu. na TV. Bila mi je čast, pozdrav svima i... Čujemo se, vidimo se. Može, hvala ti. Pozdrav, bok.